Gledajte, točku na tjedan kreće naša istoimena rubrika u kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s našim gostima iz medija. Pozdravljam kolege, kolegice, Ivu Boban Valečić, dobar dan, dobrodošao u TNT. Dražen Čurić, kolega novinar, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Naša prva tema je zapravo ovo što sam neki način artikulirala i u uvodu, što je zapravo bitno za odluku birača, jesu li to ova sučeljavanja na kojima toliko inzistira Andrej Plenković u posljednje vrijeme, jesu li to programi koji su sad predstavile obe velike stranke i Domovinski pokret i Most, ili su to ovi ljudi koji će se naći ili se već nalaze na listama strankama. Pogledat ćemo priču kolegice Ane Mlinarić pa se vraćamo u studiju. Oči u oči da, ali ako se pita Davora Bernardića, ne prije službene kampanje koja će početi 17. ili 18. lipnja. Plenković bi htio već 16. Gospodin Bernardić je bjegunac, dakle on je pobjegao od sučeljavanja, on se bavi sastavljanjem kobasičaste lijeve koalicije. Ja kao lider Restart koalicije ću se odazvati na svako sučeljavanje, što više, tome se veselim. Zaiskrilo je oko sučeljavanja na HRT-u dva dana prije službenog početka kampanje. Plenković inzistira baš na tome, iako je šef SDP-a na dvije debate već pristao. Ja sam potvrdio sučeljavanje za 29.6. na RTL-u i za 1.7. to je 3.7. na Novi TV. A što se tiče toga da Plenković prije izborne kampanje u ime HRT-a poziva na sučeljavanje, ne razumijem poruku, jer on možda glavni urednik Hrvatske radiotelevizije. Kad pita svog prethodnika kada je bilo sučeljavanje na HRT-u uoči izbora za Hrvatski sabor 2016. Bilo je baš u ono vrijeme kada se i ovo planiralo tradicionalno pred početak same kampanje. Sučeljavanja će ići u korist Andreja Plenkovića, a inzistiranje da se govori o toj temi dio je taktike, smatra komunikacijska stručnjakinja Ankica Mamić. Mi svi naučimo pjevat, ne? Ali kad se neko rodi sa božanskim glasom, onda koliko god vi trenirali pjevanje, vi ga ne možete natpjevat. Tako da mislim da se ovdje radi baš o tome. Plenković je u tome izvrstan, a Bernardić u sav trud može biti prosječan. Bivša premijerka koja se i sama više puta sučeljavala ne misli da je rezultat unaprijed određen. To vam u takvim vrstama sučeljavanja može biti i zapravo bumerang, svojevrsni bumerang, jer ljudi ne vole nekoga tko je nadmen, nekoga tko želi ostaviti dojam apsolutno nadmećnog koji sve zna. Bernardićev partner koji je i sam dovodio u pitanje kapacitet šefa oporbe sada objašnjava stavove o Bernardiću premijeru. On objektivno ne zna ništa, ne? Ali nije znao ni Milanović ništa, ne? Plenković, ne? Da li je on išta znao kad je dolazio na poziciju predsjednika? Znao nešto diplomacije, nešto bio nekim ambasadama, nešto treće potrkalo. Sučeljavanje političkih oponenata s nestrpljenjem će se čekati, no još se ne zna koliko će ih uopće biti. Andrej Plenković, koji inzistira na debati idućega tjedna, još službeno nije potvrdio dolazak na one 29.6. i 3.7. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Evo kolege, vidjeli smo prilog. Dražene, što misliš koliko su ta sučeljavanja bitna za odluku birača? Ona mogu biti ovako zabavna, ali jesu li doista bitna za to što će na kraju zaokružiti? Ja bih rekao da to ovisi od kampanje do kampanje. 2016. godine to je bilo jako bitno, pogotovo za gospodina Plenkovića koji je došao kao jedno novo lice, kao jedan europejac, kao jedan čovjek koji će promijeniti stranku. I on je išao u debatu sa gospodinom Milanovićem koji je također bio dobar debater i to je Plenkoviću jako puno koristilo. Dakle, ali nisam siguran da će na ovim izborima ta debata biti presudna, pogotovo ne Plenkoviću. Dakle, po meni, njega će birači prije svega ocjenjivati što je napravio u ove 4 godine i po mom sudu on u ove izbore ne ide sa nekim prevelikim kapacitetom i tako da ova debata možda može oslabiti Bernardića ako se Plenković pokaže dominantnim, ali nisam siguran da oni birače koji će otići od Bernardića ići ka njemu, nego možda ovoj lijevoj ili zelenoj koaliciji ili na drugoj strani možda nekim glasačima, odnosno strankama koje preferiraju na desnom centru. Dakle, po meni Plenkoviću ova debata neće pomoći
pomoći ili ćemo vrlo teško pomoći da ovaj trend koji se već pokazuje u zadnja dva tjedna na neki način zaustavi. Preokrene. Vrlo često analitičari govore o tome kako čitava predizborna kampanja ima vrlo mali utjecaj na birače koji u pravilu već ranije donose neke svoje izborne preference. Što ti misliš, Iva, u ovom konkretnom slučaju? Je li doista tako ziher ili sigurno da bi Plenković pojeo Bernardića u jednom takvom sučeljavanju? Pa po onom što su do sad dokazali, Plenković jest elokventniji i uvjerljiviji, bio u nizu situacija. Međutim, ovo što je Dražen rekao, dakle, nije sučeljavanje nešto što bi HDZ-u moglo vratiti nezadovoljni dio njihovog biračkog tijela. Dakle, oni su, ti birači su ih napustili zbog nekakvih svjetonazorskih pitanja, njima je Plenković preliberalan i on ih ne može uvjeriti u ovom trenutku da nikakvim porukama sa sučeljavanja. Što je onda ali ono što cilj je važno, ove kampanje? Dakle, cilj ove kampanje je da se iskoristi... Odnosno ovog da se inzistiranja na debati. Cilj ovog inzistiranja na debati je da se iskoristi baš te prepoznate Bernardićeve slabosti. Dakle, nije prvi put da se govori da je Bernardić kronično neuvjerljiv u javnom nastupu. HDZ sad mora zapravo loviti u ovom, bez obzira na ove birače koji su se odmetnuli i koji će se teško vratiti, on zapravo mora tu loviti na centru što je veći mogući broj birača. I onda idu na tu visoko personaliziranu kampanju i u tom smislu im vrlo zgodno dođe ukoliko Bernardić odbije bilo koje sučeljavanje. Dakle, odbijanje sučeljavanja je krivi potez. Na sučeljavanja treba ići ne samo zato što će se političara u protivnom proglašavati kukavicom. Sučeljavanja su jako važna i za nekakav razvoj demokracije, zapravo za informiranu odluku birača. Mi smo danas izloženi nekakvim više reklamnim kampanjama, nekakvim poluinformacijama koje stranke plasiraju, spinovima u tim kampanjama. To je visoka estradizacija i zapravo jedino mjesto na kojem se birači doista mogu steći nekakav dojam, tamo gdje se mogu nekakvi tračevi, dakle neke informacije koje se plasiraju u javni prostor tijekom kampanje su doista na razini podmetanja i tračeva. To sve se može raščistiti u nekakvom kvalitetnom sučeljavanju, naravno ako je dobro vođeno, pametno osmišljeno. Dakle, to su mjesta na kojima stranke govore o programima i s te strane ja mislim stvarno da treba podržavati i inzistirati na sučeljavanjima. I po mom sudu HDZ inzistira na ovim debatama da bi na neki način zagušio medijski prostor, odnosno da bi svojim glavnim konkurentima, po meni glavni konkurent i borba za birače HDZ ne vodi sa SDP-om, nego prije svega sa Mostom i Domovinskim pokretom. I ako imate tri debate sa predstavnikom HDZ-a i SDP-a, onda ovi glavni igrači koji grickaju HDZ-ovo biračko tijelo, oni su negdje u drugom planu i po mom sudu to je jedan od bitnih razloga zašto HDZ inzistira na tome jer želi predstaviti da su prava borba da se vodi samo između HDZ-a i SDP-a. Međutim, po mojim procjenama i analizama, HDZ najviše problema ima sa Mostom, a pogotovo sa Domovinskim pokretom Miroslava Škore. Da, jasna je zapravo namjera ako se organizira sučeljavanje prije nego što počne službena kampanja, onda čak i javna televizija može izbjeći svoju obavezu da zapravo mora sučeliti sve kandidate. Dražane, kažeš da je to pokušaj HDZ-a da izbjegne upravo to. Međutim, Škoro se nije proslavio na sučeljavanju koje je bilo organizirano na javnoj televiziji pred predsjedničke izbore. Mnogi smatraju da ga je to sučeljavanje koje je bilo neposredno pred izbore čak koštalo tog neulaska. Ja bih se složio da je to možda bio najlošiji dio njegove kampanje, ali ovdje, dakle, HDZ želi na neki način smanjiti vidljivost Mosta i Domovinskog pokreta i to je jedan od bitnih razloga zašto inzistira na ove tri sučeljavanja. Bernardićev odgovor na tu kampanju HDZ-a koja je očita, to je mi imamo jačeg lidera, mi imamo uvjerljivijeg lidera, mi imamo lidera koji je bolje pozicioniran u EU, jeste da ne može jedan čovjek sve, nego da to može tim. Međutim, jučer se pokazalo na sastavljanju lista i na potvrđivanju lista na glavnom odboru SDP-a da taj tim koji stoji iza Bernardića zapravo
nije neki prepoznatljiv tim. Na njemu je, barem prema ocjenama mnogih, pa i onih unutar stranke koje prate situaciju, jako puno ljudi kojima je Bernardić nešto ili dužan ili su ga podupirali u kampanji, ali ne jako puno lica koje su prepoznatljiva u javnosti. Iva, što misliš, radi li sada Bernardić onu grešku koju je po mnogima napravio Plenković na evropskim izborima, kada je liste napunio se bliskim ali nepoznatim licima, koje nisu onda motivirala stranku, što više izazvala su okapanja pred sami izbor. Pa Bernardić je ovim potezom zasigurno zariskirao. Dakle, pitanje je kako će mu na to reagirati stranka, hoće li nekakvi u pojedinim dijelovima uopće biti motivirani da iziđu na izbore, s obzirom na ovo što si rekla, da doista jučer nakon tog glavnog odbora, mnogi su SDP-ovci govorili kako i sami moraju na Google tražiti neke svoje kolege koje nikad nisu prije ni čuli ni vidjeli. Jeli, ali je, s druge strane, Bernardić je na europskim izborima radio nekakve ustupke unutar stranke. Dakle, on je i ljudima čijim je kritikama bio javno izložen i zbog kojih je, između ostalog, i zbog tog unutarstranačkog otpora je trpio taj nekakvu javnu percepciju nekakvog gubitnika. Dosta dugo je bio pod kojekakvim porugama, pritiscima. Svejedno je preko toga prešao vrlo pametno u trenutku kad se išlo na evropske izbore, jer je znao da mu je to jedini način zapravo da opstane, da SDP dobije kakav takav rezultat i da se on održi na čelu stranke. Međutim, sad je to došlo na naplatu. Dakle, i ljudi koji su mu cijelo vrijeme odani također očekuju nekakve pozicije na listi. Dakle, to su ljudi koji su podupirali njegovim unutar stranačkim obvezama i unutar stranačkim, kako bi rekla, čak i prilikama, možda i za nakon izbora. Međutim, što je to poruka prema biračima? Dakle, što se tiče birača, ja sumnjam da će se to sad odraziti na nekakvu sliku koju će birači imati o SDP-u, ovo što si malo prije rekla. Dakle, neke stvari su unaprijed zacrtane. Lijevo orijentirani birači će biti motivirani za izlazak na izbore zato što ljevica dugo nije osvojila izbore. Ali ono što bi se njemu moglo dogoditi je da znatno umanji motivaciju vlastitog članstva, a motivacija članstva je vrlo, vrlo važna u kampanji. I sad on riskira u principu tu da ostane sa mandatom ili dva manje, što ga može koštati šanse da zapravo bude mandatar. Da, jedna od tih ključnih zapravo izbornih jedinica, odnosno dvije o kojima sada razgovaramo, su uvijek slavonska i dalmatinska. Znači, ima problem zapravo u dvije dalmatinske izborne jedinice gdje su odustali neki od ključnih ljudi, gradonačelnik Ploča, onda Ranko Ostojić. Istovremeno iz devete izborne jedinice je prebacio Sabinu Glasovac, koji tamo djeluje cijeli zapravo svoj politički život, u četvrtu izbornu jedinicu. Kakva je poruka činjenica da Domagoj Hajduković nakon ove afere ne nosi listu SDP-a? Pa ne znam koji je to razlog. Je li to neki njihov unutarstranački dogovor ili je Bernardić zaista nakon ovog skandala u Osijeku zamijenio Hajdukovića sa Sabinom Glasovac. Ali meni se čini da Bernardić ovu kampanju ide sa jednom prednošću, a to je trend. Dakle, i nisam siguran da svi ovi problemi koji jesu neki malo veći, neki malo manji, nisam siguran da je Ranko Ostojić veliki problem što ga nije stavio na listu, jer on, koliko sam pratio, i nije nešto posebno popularan ni u Dalmaciji, ni u SDP-u Splitskom. Čekaj, predsjednik tamošnje najveće organizacije SDP-a, dakle Splitsko-dalmatinske županije, ima ogroman ugled zapravo u toj samoj organizaciji. Da, a druga razina, Ostojić je ipak bio jedan od ljudi koji je bio protiv Bernardića, smatra ga se Milanovićevim čovjekom i vidi se da je Bernardić bio strpljiv, da je čekao i da se na neki način u ovoj fazi ipak odsvećuje i Ostojiću i Peđi Grbinu i Siniši Hajdaš Dončiću, dakle svim onim političarima. Legitiman, kako bi rekla, legitiman unutar stranačke cijeli. Može li utjecati na njegov izborni rezultat? Ja bih rekao da ne bitno, možda jedan ili dva mandata, a čak nisam siguran ni u to, jer Bernardić u ovu kampanju ulazi sa nekim momentumom koji ide njemu u prilog i nisam siguran da su ovo potresi takve razine da bi značajno utjecali na raspoloženje birača. Programi? SDP je predstavio prošli tjedan, HDZ ovaj tjedan. Imaju li oni ikakav utjecaj na birača?
Pa program je, ako će ih birači čitati, a ja sumnjam da će previše birača čitati 100 i nešto stranica jednog i drugog programa, oni zapravo ne nude ništa novo. Mi smo, ne znam, nedavno je profesor Lovrinčević to lijepo artikulirao, pa da sad tu ne izmišljam toplu vodu. Dakle, radi se o problemima koje je Hrvatska detektirala još u strateškim dokumentima 2001. nakon Tuđmanove ere. Dakle, krenuli smo u novo razdoblje, rekli smo evo, ne valja nam to, to, to i to. Postavili smo si ciljeve, čak i zapisali metode. I svi ti ciljevi se iz ciklusa u ciklus ponavljaju, prepisuju iz papira u papir. Nikad nikom nije palo na pamet da ozbiljno zagrabi, ne znam, u reformu javne uprave, da se nešto učini s pravosuđem. Dakle, sve to ostalo negdje tu zapisano u tim izbornim programima i ti izborni programi su i sad tu onakvi kakvi su bili i na izborima još velim od 2000. Tako da tu ne vidim nikakvog načina da to utječe na biračko tijelo, na odluku birača. Jedino što je zanimljivo je pogledati programe novih stranaka, recimo Škorinog Domovinskog pokreta, ali opet teško da će se birači uopće probiti kroz jedan takav program, jer i tu ima i pokazuje se nekakva, vidi se zapravo da je to i opet jedan heterogen pokret u kojem ima dosta ekonomskih liberala, tu su nekakva svjetonazorska pitanja kojih se oni ovoga slažu. Dakle, pitanje je može li se uopće iko, ako baš ima želju, probiti kroz taj program i zaključiti što zapravo može očekivati ako Domovinski pokret osvoji vlast. Evo, tako da ne mislim da programi igraju važno. Programi su dobri, međutim problem je u hrvatskoj politici što birači ne vjeruju našim političkim strankama da će ispuniti ta obećanja. Mislim da će HDZ biti posebno velikom problemu i za njega bi bilo bolje da neka obećanja nije dao. Dakle, zaista je teško povjerovati da će birači povjerovati HDZ-u koji je 4 godine prepustio Ministarstvo obrazovanja HNS-u, sada odjedanput tvrdi po svaku cijenu nećemo dopustiti nikome da vodi Ministarstvo obrazovanja. Dakle, imali ste 3,5 godine da INU kupite i da vratite u hrvatske ruke. Niste to napravili i gle sad, 20 dana prije izbora vi organizirate nekakve videokonferencije i tako dalje. I mislim da to birači će teško povjerovati. Kad si spomenuo INU, vrlo važan po meni priča, dakle ponova i uskrsnuće tog mita o vraćanju INE u hrvatske ruke pred izbore, ne postavlja se jedno logično pitanje, s kim ćemo mi to pregovarati? Hoćemo li mi sjediti sa Hernadijem koji je bjegunac od hrvatskog pravosuđa? Mislim, kakva je to poruka i u tom smjeru, tom čovjeku? Slažem se, ali mislim da to čak i nije bitno. Dakle, da postoji šansa, našlo bi se načina kako to organizirati. Nego iz perspektive nekog birača koji je, ajde, potencijalno glasač HDZ-ov, kako možete vjerovati nekome tko je imao 3,5 godine vremena da to realizira, nije uspio, o tome se praktično nije razgovaralo 3,5 godine i onda, ne znam, mjesec dana izbora to se ponovo artikulira. A možda je, dakle, opet kupnja INE, to ovisi o Mađarima, ovisi o puno stvari, tu treba jako puno novaca. Međutim, kako vjerovati HDZ-u ako veli da je za neradnu nedjelju, imao je 4 godine na vlasti, mogao je to 10 puta izglasati do sada, nije izglasao i sad veli, mi ćemo u sljedećem mandatu izglasati neradnu nedjelju. Dakle, bolje bez takvih obećanja nego sa obećanjima koje ste mogli napraviti, a za 4 godine ih niste napravili i sad ćete odjedanput imati volje, snage, energije to realizirati. U svim postizbornim kombinatorikama koje se vrte ovih dana po stranačkim kuloarima i medijima, koalicija HDZ Škoro smatrala se vrlo izglednom, bez obzira na zapravo izjave njihovih čelnika da tako nešto nije opcija. No, jedan uvjet koji je Škoro postavio ovih dana, takvu mogućnost zapravo svodi na minimum. U Škorinom taboru odluka je pala. Koalicija s HDZ-om je moguća, pa i poželjna, ali ne s Plenkovićem kao premijerom. Mogu ekskluzivno ovdje najaviti da će Andrej Plenković biti premijer još samo 22 ili 23 dana. To je gotovo, on je gotov. U svim varijantama, naš uvjet Domovinskog pokreta je da Plenković ode s mjesta premijera. Što ne znači da Plenkoviću ne bi našli mjesto koje smatraju da mu je primjereno. To je stav i Miroslava Škore. Da, Škore je već to najavio. On je već rekao, to se moglo pročitati između redaka. On je rekao da smatra da bi Plenković mogao biti dobar ministar vanjskih poslova, ali ne premijer. Plenković je gotov, poručuju Škorini. Škoro bježi od Plenkovića, odvraćaju Plenkovićevi.
primjećuju, Škoro neće loviti Plenkovića kao Raspudića Androkovića. Pa mislim da bježi od predsjednika vlade i našeg nositelja liste u prvoj izbornoj jedinici budućeg predsjednika vlade. I iz tog razloga bježi u drugu izbornu jedinicu. Niko se nikoga ne boji i ovo nije natjecanje za mistera Hrvatske i mis Hrvatske. Poruka gospodina Plenkoviću, gospodinu Bernardiću, svima njima, gdje god hoćete, kad god hoćete, možemo razgovarati s papirima, bez papira. Ja na vašem mjestu ne bi imao obraza pojaviti se u javnosti. Vi imate i još tražite novi mandat, da pače, dođite, čekam vas, razgovarat ćemo o čemu god hoćete. No, vrhovni zapovjednik smatra da je dobro što će se samo dva najizglednija kandidata Plenković i Bernardić izravno sučeliti u TV dvoboju, iako ne vjeruje da će to biti presudno. Biće teško i bit će nekako izjednačeno i gledat će se u sitne punte. Ali je dobro da se to održava, da se čuje i da se vidi na kraju krajeva tko su ljudi koji se natječu za najodgovorniji i najteži posao u državi, a to je posao predsjednika vlade. I to je jasno koji su ljudi, to su dvojica u principu, uvijek je moguće da na kraju predsjednik ili predsjednica vlade bude neko koji je pao s kruške, ali vidjeli smo da to nije dobro. Mogućnost da će se Bernardić ili Plenković naći u situaciji u kojoj on sam bio kad je Most uvjetovao premijera, baš ga i ne uveseljava. I bude li itko treći predsjednik hrvatske vlade, i to je moguće i ja tome neću stajati na putu, ali to ne bi bilo normalno. Božo Petrov pak i dalje sanja svoj stari san o braku SDP-a i HDZ-a kojim će se te dvije stranke samo uništiti. Mislim da su jedni i drugi pokazali što se ne treba raditi za Hrvatsku. Ja vjerujem da se oni jedni drugima najviše odgovaraju, pa mislim da im treba tu mogućnost i dati. Kogod od te dvije opcije pobjedi, u HNS-u se vide s njom. Ostvarili plan od tri mandata, nadaju se da bi to mogao biti svima poželjan miraz. Sa jednom od dvije opcije koja će prihvatiti naše projekte i naš program. Neće se samo birati Plenkovića ili Bernardića. Birat će se i ekipa koja će biti u koaliciji i koja će raditi za građane. No hoće li se osim stranačkih vojnika građani doista masovnije odazvati na izbore? Milanović i dalje ustrajava na tvrdnji da izlazak na izbore ne samo da nije ustavna obveza, nego nije ni građanska dužnost, pa ni civilizacijski uzus. Ne bih se složio s time da je glasanje civilizacijski uzus, jer implicira da onaj ko ne glasa nije civiliziran. Ponavlja da ako baš želimo, možemo iz birači popisa saznati je li i on izišao na izbore. Očito ne shvaćajući da zbog zaštite tajnosti podataka, kao što nas je svojedobno podučio Lovre Kuščević, možemo provjeriti samo vlastito ime. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Evo kolege, zapravo ovaj Škorin uvjet da ne može biti Plenković premijer je već viđena stvar u hrvatskoj politici. To je repriza Mostovog inzistiranja da Tomislav Karamarko ne bude premijer. Tada je HDZ popustio. Iva, misliš li da bi mogao popustiti još jednom pred takvim uvjetom? I misliš li da će Škoro inzistirati na način na koji je na takvom uvjetu inzistirao Most? Pa prvo, dok ne vidimo rezultate izbora, ovo je sve predizborni folklor. Dakle, ukoliko HDZ uopće dođe u poziciju sastavljati vlast, ja jako sumnjam da će im pas na pamet ponoviti ono što su napravili s Mostom. Dakle, tu se vlada tima Oreškovića, mi smo vidjeli koliko je trajala i zbog čega je toliko trajala. Ne vidim da je HDZ-u to opcija, pogotovo što ukoliko bi bili relativni pobjednici, ne mislim da, dakle, u pobjedničkom taboru se uvijek nađe popriličan broj zainteresiranih. Ono što je HDZ pokazao kroz ovaj mandat koji je iza nas je da je spreman zapravo na sve moguće kombinacije, dakle, pokušavat će se tu loviti radije nego koalirati na ovaj način da se podrži manjinskog premijera. Iz druge strane, Škorina lista mogla biti rasadnik novih žetončića. Pa da, ja nisam sigurna da će Škorin pokret i nakon izbora ostati homogen, taj njihov klub koji će formirati. Dakle, što je najvažnije, čak ni Most nije uspio sačuvati, koji je bio puno kompaktniji i čvršći, nije uspio sačuvati klub. I u prvom i u drugom mandatu u kojem su išli s HDZ-om, ostavio ih je niz njihovih zastupnika. Dražene, što ti misliš, na što cilja zapravo ovakva izričita poruka iz Škorinog tabora Plenkoviću?
Ja bih rekao da trebamo sačekati rezultate izbora. Dakle, ovo je po mom sudu klasična predizborna poruka koja na neki način želi oslabiti Plenkovića. Treba znati da gospodin Pauletić ne pripada uskom krugu Škorinom i dakle da njegova izjava se na ovaj ili onaj način može relativizirati nakon izbora. Dakle, nije ovo razina Bože Petrova koji je ovjerio da neće koalirati ni sa jednima ni sa drugima. Dakle, ovo je jedan predizborni folklor koji se nakon izbora, kad vidimo rezultate, može relativizirati. Premda se često govori i najviše govori o koaliranju Škore i HDZ-a, ja ne bih isključio veliku koaliciju. Dakle, ne samo zato što je riječ o hrvatskim prilikama, u teškoj smo situaciji, na jesen će biti velikih problema i nekakva većina, tanka većina koja bi bila sastavljena od žetončića, ona ne bi imala tu snagu koja bi mogla provesti i koja treba provesti te reforme, teške odluke, smanjenje plaća. I druga stvar, moramo gledati što se događa u Briselu i što se događa u Berlinu, što kaže Angela Merkel. I mi vidimo da je u EU na razini tako čvrsta velika koalicija, a takva je u Njemačkoj, i nisam siguran da ne dolaze signali iz Brisela i iz Berlina da se ide u tom smjeru. Može li se Plenković priuštiti? Samo bi još rekao to. I zato je ovdje bitno. Dakle, i Plenković, Bernardić su se pomirili da neće moći sastaviti lagano ovaj vladu. Njima je jako bitno da budu relativni pobjednici, da budu ovaj mandatari. Može li se Plenković priuštiti veliku koaliciju? Čovjek koji je zapravo svi napadi unutar stranački koji idu na njega, idu sa te pozicije da je odveo stranku u lijevo. Ako napravi rezultat koji dakle neće biti dovoljan da sastavi vladu, može li se priuštiti takvu koaliciju? Može se priuštiti veliku koaliciju isključivo ako bude relativni pobjednik izbora. Dakle, velika koalicija u slučaju da je HDZ tu manji partner bila pogubna za stranku i dugoročno propast, jel, i za Plenkovića i udarac velik za HDZ. I ja jako sumnjam u tu opciju. Ukoliko se ne nađe pobjednik koji može sastaviti vladu, ići će se na ponovljene izbore. Ne vidim volju ni u jednoj ni u drugoj stranci. Što bi donijeli ponovljeni izbori? Donijeli bi zaključak da se ne može bez velike koalicije. I u tom slučaju bi mogli svojim biračima pokazati da radi stabilnosti funkcioniranja države su prisiljeni ići u veliku koaliciju. Ali zašto se mora zvati velika koalicija? Već je, mislim, gospodin Grčić rekao vlada nacionalnog jedinstva, vlada nacionalnog spasa, ne znam, gospodarska kataklizma na jesen, povratak koronavirusa. Tako da ima tu načina da se ta velika koalicija proda kao priča koja je u interesu svih hrvatskih građana. Ali što se tiče HDZ-a, dakle, ja nikad ne bi podcijenio tu želju HDZ-ovog visokog srednjeg kadra za vlašću. Dakle, ako HDZ bude uvjet opstanak ili ostanak na vlasti, da će Plenković najmanje problema imati u tom stranačkom establishmentu, a i onda i srednjoj i niskoj razini, jer to je stranka koja je navikla vladati, koja je zna kako se okoristiti na ovaj ili onaj način od te vlasti. Puno ljudi koji su članovi i aktivisti HDZ-a na neki način imaju koristi od toga i to će Plenkoviću biti možda najmanji problem. Ajmo vidjeti kako procjenjujete zapravo šanse i Domovinskog pokreta, onda i Mosta kao te neke glavne dvije opcije na desnici koje nagrizaju HDZ. Pa ja bih rekao ovako, dakle, da HDZ ne stoji dobro i da moja procjena bila još od početka najave ovih izbora da je HDZ tada bio na vrhuncu i po mom sudu on će padati, vidjet ćemo koliko će padati, da će Domovinski pokret ostvariti solidan rezultat, teško je sad kvantificirati, bilo bi zapravo i neozbiljno, a da je Most dolaskom obitelji Raspudić u Most značajno povećao svoje izglede i ne bi ga otpisao u tom smislu da neće biti značajna parlamentarna stranka nakon izbora. Zapravo do prije negdje mjesec dana su stvari doista za HDZ izgledale bitno drukčije. Jedina ozbiljna tema u javnom prostoru bila je korona kriza za koju se možemo složiti da su relativno uspješno hendlali to tim koji je zapravo tim vlade i HDZ-a.
U mjesec dana ili tri tjedna puno se toga promijenilo. Osim afere Rimac koja je nanijela bitnu reputacijsku štetu, imamo ove transfere u Mostu koji zapravo diže Most iz mrtvih. Imamo jačanje i Domovinskog pokreta. Što misliš, Iva? Mislim, pitanje je hipotetsko, znam da niko na njih ne voli odgovarati. Da Andrej Plenković danas može ponovo odlučivati, bili išao ponovo na ovakve rane izbore ili bi ih ipak prolongirao za jesen? Pa mislim da bi ipak išao ponovo na ovakve ranije izbore, jer ja ne vidim što bi mu dobroga donijelo odgađanje do jeseni. Dakle, on bi, afera Rimac ih je zatekla. Dakle, to je nešto na što niko nije računao i zanimljivo je da je se vrlo neugodno za HDZ da su te mjere provaljene usred kampanje im. Ja. Ali iluzorno je bilo očekivati da će HDZ zadržati rejting koji je stekao borbom protiv korona krize, jer nakon svih tih kriza jako brzo se stvari vraćaju, dakle mindset komplet društva se vraća u nekakvu normalu i zahtijevaju se nekakva mirnodopska rješenja. Dakle, to vidimo, ne znam, i po događajima političkim u velikim zemljama nakon ratova, jel? Uvijek se, dakle, generali su bez problema, velike ratne vođe su bez problema nedugo nakon rata u kojem su ostvarili fenomenalne rezultate, gubili izbore. To se dogodilo Churchillu uostalom. Dakle, nije to nešto što može dugoročno dignuti stranku, a pogotovo je bilo iluzorno očekivati da će sad biračko tijelo koje se odmetnulo od HDZ-a odjednom reći, o evo sad, radili su dobro korona krizu, pa mi, ne znam, ne smeta Istanbulska konvencija. To nije baš bila opcija. Ali i dalje mislim da je HDZ-u puno bolje da je pametno za HDZ bilo da ide na izbore prije nego što se pokažu zapravo rezultati turističke sezone. Škoro, sestra prva na listi u 4. izbornoj jedinici, može li to naštetiti njegovim planovima za tu izbornu jedinicu? Pa zapravo ga politički protivnik je u startu prozivaju za nepotizam. Dakle, ja mislim da mi u Hrvatskoj na jednoj razini ne vidimo nešto što je očito nepotizam, nešto što graniči sa kriminalom i korupcijom. Dakle, ovdje i kad je reč o obitelji Raspudić, obitelji Škoro, dakle, mislim da je to fer i pošteno. Dakle, oni se kandidiraju, idu na izbore, građani znaju, oni ne skrivaju da su oni brat i sestra, ne skrivaju da su oni supružnici, i ako građani kad to znaju, ako ih izaberu, i mislim da ne bismo to trebali doživljavati. Naravno da je to tako ako ih izaberu. Ja pitam, mislite li da će manje ljudi glasati smatrajući da je napravio nepotistički potez? Ne bih rekao. Jer ne mislim da je nepotistički. Dakle, ovdje se kandidirala njegova sestra i oni birači znaju da je to njegova sestra i birači će odlučiti to. Dakle, ja tu ne vidim nepotizam. Dobro, razgovarali smo dakle o problemima koje ima SDP u sastavljanju lista, odnosno ne o problemima, nego odluci Bernardića da ide na ovu varijantu. Iva, jučer je HDZ zapravo slagao liste. Koji su tu najveći problemi za Plenkovića? Pa ja ne bih čak rekla da tu ima velikih problema. Znači, stvari su takve kakve jesu, oni znaju s kojim se problemima susreću. Plenković je ovoga puta odlučio ne igrati onako kako je igrao na europskim izborima, gdje je očito silno pogriješio. Ovoga puta su uključene županijske organizacije stranke, vrlo su uključene, dakle te ljude se doista pita što žele. E sad, HDZ je velika stranka s jako puno članova. U svakoj od tih organizacija postoje nekakvi klanovi koji se međusobno nadmeću. To nisu nove priče, recimo. Takva je situacija i svi to znaju u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Jako dugo tu je nekakav animozitet između Vukovara i Vinkovaca. Poslije Penavina odlaska situacija se još zakomplicirala. Znači, sad se liste doista bruse na toj najfinijoj razini kako bi se pomirilo što više tih unutarstranačkih nekakvih mikroklanova. Jel? Što, opet velim, ne mora to biti, dakle, negativno. U svakoj stranci postoje različiti interesi. Ovoga puta Plenković doista nastoji uključiti sve, pa i vidimo da se vraća ta nekakva desna imena. On tu nastoji kontrirati Domovinskom pokretu i Mostu. Samo ne znam baš koliko je pomalo neobično izgleda, recimo, situacija u kojoj oni
Stevu Culeja stavljaju na listu, čovjeka koji je cijelo vrijeme bio izraziti protivnik Plenkovićeve politike. Totalno ne govorio da podržava Škoru u kampanju. Tako je, on je podržao. Dakle, to bi bio razlog u svim strankama da se čovjeka makne iz stranke ili da se on sam makne iz stranke. I ovo pokazuje koliko je zapravo HDZ u tom dijelu nesiguran. Upravo ovo ključna riječ, nesiguran. Dakle, i to je ono što će Plenković teško objasniti tom desnom krilu hrvatskog biračkog tijela. Dakle, oni smatraju, i to se može doživjeti tako, da je to iznuđeni potez. Dakle, kako komentirati to da je, ne znam, na europarlamentarnim izborima uvjet za Marijanu Petir bio, ako želi na listu, da mora se učlaniti u HDZ, a sada može ovako i onako. Dakle, i mislim da će Plenković doživjeti napade, dakle, kao što su i do sada bili. Dakle, on je liberal, on više sliči Bernardiću nego pravom HDZ-ovcu, a ove HDZ-ovce, ove hardcore HDZ-ovce koristi kao mamac da bi dobio izbore, a onda kad prođu izbori, kad dobije vlast, onda će opet vlast obnašati netko drugi. Dakle, jer mi sad vidimo, dakle, jedna od njegovih glavnih aduta u vladi je bila ministrica Obuljen Koržinek i nekako bi bilo logično kad imate jednu tako istaknutu ministricu koja vodi jedan tako bitan resor, da je stavite kao nositeljice liste. Međutim, Plenković zna da sa takvim profilom političara teško može dobiti ono HDZ-ovo biračko tijelo i tu će biti najveći problem Plenkovića. Dakle, stavljaš desno krilo samo da bi dobio glasače desnice. Vidjet ćemo, dakle, što će u konačnici izaći na tim listama. Vjerojatno će i HDZ objaviti u ponedjeljak. Hvala vam za sada. Naša sljedeća tema je ovaj odurni transparent, ne znam kako bi ga drugčije nazvala, ta jeziva poruka koja je osvanula u Kostoši na nekom zabavi partiju Bad Bull Boysovaca. Pogledat ćemo priču pa se vraćamo u studiju. Pozirali su s transparentom sa zastrašujućom porukom i zgrozili Hrvatsku. Policija je privela 4 navijača Dinama koje se dovodi u vezu s fotografijom snimljenom na zagrebačkoj Kustošiji. Siguran sam da je policija pokrenula istragu i da će riješiti taj slučaj kao i svaki slučaj koji poziva na nasilje, netrpeljivost, etničku netrpeljivost i u to ne treba ni malo sumnjati. Istražuju se okolnosti nastanka fotografije jer kada su službenici po pozivu za narušavanje javnog reda i mira stigli na mjesto intervencije, nisu svjedočili narušavanju istog, ali su legitimirali osobe za koje će se po objavi fotografije ustanoviti da su sudionici jezivog događaja. Ono što se jučer dogodilo sa transparentom i obilježjima koje su imali navijači Bad Blue Boys iz Zagreba je zastrašujuće. To je nešto jezivo i uznemirujuće za sve građane, ne? Ali posebno za Srbe u Zagrebu i cijeloj Hrvatskoj. Danas politički vrh o nesretnom događaju tek kratko i oštro. Za mene tu nema dilema. To je neprihvatljivo i za svaku osudu. Da, mislim da je to odvratno. Ja mislim da je to odvratno i da stvarno ja apeliram na sve. Nemojte to raditi. Nemojte to raditi ne samo zbog toga jer je to neprihvatljivo i kažnjivo, nego pitajte se kakvu poruku šaljemo djeci, kakvu poruku šaljemo mladima kada tako postupamo. Znači, odvratno, nemojte to raditi. Poruke više nisu dovoljne, smatra Milošević. Ustašluk se relativizira. Osude je isto ono najmanje što možemo očekivati od javnosti i državnog vrha da osudi ovakve pojave, ali moramo se stvarno zapitati što je rezultiralo da dođe do ovoga. To je čisti rezultat relativizacije ustašluka, ustaških pozdrava i obilježja i antisrpske kampanje pojedinih političkih aktera, ali i parapolitičkih aktera. Šef oporbe u utrci za premijersko mjesto šalje poruku. Za razliku od ove u kojoj živimo, u SDP u ovoj Hrvatskoj bit će mjesta za sve. Mislim da je jasno da je SDP uvijek na strani svih onih diskriminiranih i da ćemo se boriti protiv svakog oblika diskriminacije i nepravde. Jer za nas u SDP-u nije važno jesi li Hrvat, Srbin, Bošnjak, jesi li katolik, pravoslavac, musliman, židov, jesi li gej ili straight, žena ili muškarac, nama je jedino važno jesi li čovjek. A od onih koji su razvili transparent, ogradili su se i navijači Dinama. Zatrpali su forum porukama i komentarima kako je ovo najsramotniji čin u povijesti grupe. Nina Kljenak, N1 Zagreb.
Evo, jutros vijesti objavljuju još neke zastrašujuće poruke sličnog karaktera koji su osvanule na ulicama Zagreba. Dražene, 25 godina od završetka rata, može li se ovakve pojave svesti na pojedinačni incident, na neodgovorno ponašanje pijanih klinaca, kako ih opravdavaju njihove kolege iz Bad Blue Boysa, ili to nešto ipak govori više i opasnije o društvu u kojem živimo? Pa čak i da je ne znam koliko godina od rata, dakle ja i za vrijeme rata ne sjećam se da sam vidio nikad ovako strašne, grozne poruke i zaista je nevjerojatno, ne vidim razlog, povod uopće da netko danas u Zagrebu pokazuje takve transparentne da se slika. Hrvatsko društvo ima problema, ali ne bih rekao da je sad da su ovakve grozne poruke koje smo vidjeli na ovoj fotografiji rezultat hrvatskih problema i neke opće slike. Hrvatska ima, neću reći problema, ali vode se rasprave o ulozi srpske nacionalne manjine u hrvatskom javnom političkom prostoru, pogotovo je na meti napada gospodin Pupovac, ali ne bih to povezivao sa ovim napadima i ovim groznim stvarima koje se događaju, premda kad se ovakve stvari dogode, dakle, ovo je poruka svima nama koji smo u javnom prostoru, bez obzira koliko se sa nekim slagali ili ne, koliko nekoga voljeli ili ne, koliko nekoga želimo kritizirati ili hvaliti, da uvijek budemo, da pazimo na izričaj i da ne kažemo neku riječ koja bi nekoga nepovratno mogla uvrijediti ili, ne daj Bože, izazvati nasilje prema nekom. Iva Tražan je spomenuo Milorada Pupovca. On je jučer direktno doveo zapravo ovaj incident u vezu sa i sa ovim, sa kampanjom za ove parlamentarne izbore, rekavši kako su zapravo pravi režiseri takvih stvari neki voditelji kampanja koji huškaju tu međunacionalnu mržnju. Vidiš li ti taj trend u ovoj kampanji? Ja moram priznati da u kampanji nisam primijetila ni jednu huškačku poruku do danas. Ne bi ovo vezala sa kampanjom. Mi možemo vezati sa općenitim nekakvim političkim stavovima, općenito onim što smo napravili da bismo odgojili mlade ljude na nekakvom duhu tolerancije. Možemo pričati o obrazovnom sustavu, možemo pričati i o tome koliko političke rasprave, pa i sa strane SDSS-a, koje su uvijek dozirane opet nekako u kampanjama, mogu i utjecati na ovakvu situaciju. Međutim, ključno je da država, dakle, ovo je nešto što izaziva duboku nelagodu i zabrinutost, ja doista mislim, velikoj većini svih hrvatskih građana. Ključno je da država ovdje reagira, čini mi se da je reagirala ispravno, dakle, policija je podigla kaznene prijave, dečki su pritvoreni, taj postupak se mora odvesti do kraja, mora se poslati nekakva poruka. Ali i druga stvar, moram... Kad smo kod poruka, mora se poslati poruka. Kakva se poruka šalje tim dečkima, kako kažeš, koji su sada u pritvoru, prijeti im kazna od 3 godine zatvora, kada se relativizira i zapravo vrluda, pa i u sudskoj praksi i u političkoj praksi oko pozdrava za dom sam htjela reći. Svi političari koji sad govore da je ovo dio nekakve politike, i mislim da su u pravu u tom dijelu u kojem je država doista pokazala jedno nevjerojatno zakonodavno licemjerje kad se radi o ZDS-u. Dakle, mi s jedne strane zahtijevamo da se, ne znam, Thompsona kazni i upiremo prstom u suce, da se Thompsona kazni na temelju zakona koji je nejasan potpuno i za nešto što je država uredno i formalno provukla kroz svoje dokumente. Dakle, taj poklič je u službenom registru u Ministarstvu uprave. Kako država može zahtijevati da nekoga kažnjavamo za ono što ona sama ima registrirano, dakle, u službenom dokumentu? To je nešto što je nemoguće. Ukoliko neko doista želi zabraniti ZDS, neka izvoli to pokazati u Saboru. Neka da prijedlog da dođe do apsolutne zabrane, neka ga u potpunosti obrazloži i onda brani pred Ustavnim sudom, Europskim sudom za ljudska prava. Dakle, niko od njih ništa konkretno nije pokušao i onda u izbornoj kampanji uvijek se ovakve stvari potežu kao nekakav pokazatelj da je hrvatsko društvo visoko netolerantno ili ne znam što. Činjenica je da ovako da ako smo ovako odgojili i dio mladih ljudi, nismo napravili dobar posao, moramo se zabrinuti, ali i država mora odraditi svoj posao, prije svega politika. Moraju reći što zapravo žele i to jasno upisati u zakone i da ja znam kad
kad ću prekršiti zakon, kakva me kazna očekuje. Ali ovdje je još bitno i status tih navijačkih skupina. Dakle, mi smo se svi spravo zgražali kad su predstavnici Torcide pretukli navijače Crvene zvijezde, mislim negdje u Kninu. Okay. Ali zaboravljamo da ta ista Torcida smjenjuje uprave u Hajduku, dolazi na treninge, šamara igrače i tako dalje. Dakle, mi ovdje trebamo postaviti jasne kriterije, zakon koji vrijedi za sve. Hvala vam puno na gostovanju Točke na tjedan. Ministarstvo obrazovanja ovoga je tjedna predstavilo plan za eventualni novi val korona krize. Pogledat ćemo prilog, a potom razgovaramo s ministricom obrazovanja Blaženkom Divjak. Školska godina još nije završila, no planovi za iduću već se razrađuju. Zbog bojazni od novog vala koronavirusa, ministarstvo priprema tri modela provođenja nastave. Uživo, mješovito ili na daljinu. Magdaleni, učenici petog razreda, ovaj posljednji nije naročito drag. Meni se to baš i ne sviđa, ono nije baš kao prava škola. Većina djece ne uči jer ono ne ispituju nas ništa. Ali sad, mislim, na početku mi se nije sviđalo, sad kak je to već krenulo, sad mi je to postalo normalna škola, ono, kao i svaka, ali nije to to. Više od dva mjeseca učenici viših razreda nastavu su imali na daljinu. Televizijski programi, tableti i aplikacije bili su im glavni izvor informacija, jer u školu nisu mogli. Djeci, ali i roditeljima, to je bio zahtjevan zadatak, kojeg ne ocjenjuju peticom i ne bi se voljeli s njim ponovno susresti, ako ne moraju. Kao i sve u ovoj državi, niko nas ni ne pita, nego jednostavno se to donese odluka i to je tako. Mi se s tim slagali, ne slagali, moramo prilagoditi. Da jednostavno nije, ali u svakom slučaju će biti lakše nego sad ovaj dio, jer smo se već i navikli na to. Ali što se tiče znanja, samog znanja učenika, mislim da je tu jako, jako će biti veliki deficit. U školama slično mišljenje. Ravnatelj jedne poručuje, usprkos teškoj situaciji, ljudi u školskom sustavu sjajno su se snašli. No izravnoj komunikaciji ni jedna nastava na daljinu ne može konkurirati. Naravna stvar, ništa ne može zamijeniti učitelja i onaj direktan susret učenika i učitelja face to face. Nikakva tehnika tu ne može to nadoknaditi. I naravna stvar da učenicima će ova školska godina biti tako dosta manjkava što se tiče nekakvih znanja koja bi stekli da je cijela stvar normalna. O akcijskom planu ministarstva javna rasprava će trajati dva tjedna, no hoće li biti drugog vala, nitko ne može predvidjeti. Zato će odluka o tome koji će od tri modela na jesen zaživjeti ministarstvo donijeti početkom rujna. Iz sindikata traže redovita obraćanja kako bi se ipak stigli pripremiti. Svakako je potrebno da resorno ministarstvo napravi svoj takozvani obrazovni stožer mnogo ranije, informira i struku i roditelje i učenike o mogućim scenarijima, o tome kako će se organizirati rad. Mi smo do sad imali mnoge probleme u samom načinu izvođenja nastave, u prekomjernom opterećenju učitelja. Ministrica Divjak slaže se da je škola uživo najbolji model, ali zalaže se i za djelomičnu primjenu nastave na daljinu i u budućnosti. Posebno kada je riječ o djeci sa zdravstvenim problemima, sportašima, umjetnicima ili onima s izoliranih područja. Ministričina je želja da sve bude spremno s njom ili bez nje. Novu školsku i akademsku godinu jasno treba pripremiti, dočekati spreman bez obzira na razvoj situacije i što god nas dočekalo na jesen, tko god vodi ovo ministarstvo, sada ima i plan i scenarije i zapravo tako ćemo osigurati da učenici dobiju obrazovanje koje zaslužuju. Jasno je da svi trebaju biti spremni na primjenu sva tri modela. Većina se ipak nada normalnoj provedbi nastave, no najizgledniji je mješoviti model, kombinacija rada u školi i rada od kuće. No nije jasno tko će i kada taj plan realizirati. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Gošća intervjua tjedna, Točka na tjedan je Blaženka Divjak, ministrica znanosti i obrazovanja koju imamo na Skype vezi u Varaždinu. Dobar dan, dobrodošli u Tente.
Dobar dan vama, Nataša, i svim vašim gledateljima. Razgovarat ćemo danas o online nastavi, o tome kako je to izgledalo i kakvi su planovi za eventualni novi val korona krize. Vidjeli smo uoči vašeg javljanja i prilog o tome. Međutim, htjela bih da prije svega prokomentiramo još jednom, iako ste vi to već komentirali, ovaj grozomorni transparent i poruku koju su istaknuli dio navijača Dinama u Kostušiji u petak. Vi ste rekli kako je to odvratno. Jesu li takve odvratne poruke na neki način i posljedica propusta i kaosa u obrazovnom sustavu svih ovih godina? Riječ je, naime, počinitelji su, prema onome što je objavila policija, ljudi koji imaju 18-20 godina, koji su svi rođeni praktički nakon Domovinskog rata, u kojim, da još jednom podcrtamo i apostrofiram, i ovakvih poruka se nije moglo vidjeti. Ja sam to bila jasna, stvarno je to jedna vrlo neugodna situacija, poruke su odvratne. I ja bih rekla da je policija tu sada brzo reagirala, sada na redu i pravosuđe da se to sankcionira kako treba na vrijeme i da se na taj način jasno pokaže koji je naš cilj i koje su naše poruke, službene poruke. Vi ćete u svakom društvu imati ekstremista, ali društvo u cjelini mora prihvatiti otvorenost, toleranciju i shvatiti da svaki napad na bilo koga, bez obzira je li to nacionalna manjina ili neka druga ranjiva skupina, pogotovo ljudi koji se teško mogu braniti od ovakvih odvratnih poruka, znači da je to zapravo napad na cijelo građansko društvo i zapravo na državu u cjelini. A što se tiče obrazovanja, mi smo uveli, evo, ovom kurikularnom reformom i građanski odgoj koji između ostalog ima za cilj borbu protiv ovakvih nepoželjnih ponašanja, pogotovo kod mladih ljudi koji zapravo su to naučili. Naučili su u školi, naučili su doma, naučili su zato jer su bili na društvenim mrežama, naučili su zato jer mi odrasli šaljemo poruke koje su za njih konfuzne. Koliko zapravo na takvu vrstu ponašanja, koliko god ona bila ekstremna i definitivno sigurno ne predstavlja većinski niti navijače Dinama, onda niti hrvatsko društvo, međutim koliko na takve poruke, zapravo incidente, utječe činjenica da se ni vlada u kojoj ste sjedili do kraja svog mandata zapravo nije jasno odredila prema pozdravu za dom spremni, koliko utječe činjenica da je godinama u lektiri bila knjiga u kojoj se najnormalnije objašnjava kako su susjedi Srbi, oni koji ne vole svoju domovinu, koji vole neprijatelja više od vlastite majke. Jesmo li mladi naučili toj poruci o kojoj vi sada pričate? Pa u tome ja sada i govorim. Znači, svi moramo biti tu jasni. Ja mislim da, evo, što se tiče ovog pozdrava koji ste vi govorili, ja sam stalno govorila, dakle, ne radi se ni o kakvom povijesnom pozdravu, ja radi se o nečemu što jasno asocira na jednu crnu prošlost, jedan trenutak, jedno razdoblje hrvatske povijesti koje moramo osvijetliti i koje moramo vrlo jasno staviti u povijesni kontekst i reći da je to neprihvatljivo bilo onda i neprihvatljivo je danas. I u tom smjeru svi moramo, znači ne samo javne osobe, nego i škole i obitelji, odgajati naše mlade ljude. Uče li djeca dovoljno o karakteru NDH, o ustaškim zločinima? Jako me zanima koliko se, na primjer, škola prijavilo za to da vodi ove godine djecu u Jasenovac. Ministarstvo je zato otvorilo sredstvo. Tako je. Znači, mi smo po prvi puta donijeli jedan vrlo uravnoteženi kurikulum povijesti i kao što vidite, nakon što je taj kurikulum donesen, nitko nema od ozbiljnih ljudi, stručnjaka, prigovora oko samoga kurikuluma. I samo određenje oko holokausta je vrlo jasno u tom kurikulumu. I ne samo holokausta općenito, nego i holokausta na području današnje Hrvatske, što je jako važno. Znači, ne samo to gledati kao crnu povijest Europe, nego zapravo nešto što se događalo i ovdje i gdje se oko toga treba odrediti. Što se tiče, znači, ovih drugih aktivnosti, nije dovoljno samo imati kurikulum povijesti, nego se to mora povezati na način da se govori o drugim predmetima u školi, da to bude i međupredmetna tema, a to smo uveli, znači građanski odgoj. I ono što ste i sami spomenuli, da se uči i tamo gdje je ta poruka puno snažnija, jasna i moćnija
a to je prije svega evo konkretno kod nas u Jesenovcu, otvorili smo mogućnost, dobili smo dosta prijava. Ja moram priznati da je meni sada bilo posebno žao što smo u ovoj situaciji kada je, su bile na snazi sve ove restrikcije i ovoga, pandemija, koja je utjecala općenito na izvanučioničku nastavu, nismo mogli te posjete ostvariti. Ali bilo je puno prijava i mi smo sada produžili rok da se sva ta sredstva mogu koristiti i do kraja ove godine, a naravno i u sljedećoj godini. Ali sredstva su osigurana i resursi su tu i škole se prijavljaju. Nakon tri godine mandata idete na izborni test školskim kriterijima, školskim mjerilima. Rečeno, koju ocjenu očekujete za svoj mandat? Pa gledajte, da bi uveli školske kriterije, onda morate reći koji su to kriteriji. Međutim, ja ću reći da je meni politika samo sredstvo za zapravo za davanje doprinosa u području znanosti, u području obrazovanja u kojem sam 30 godina, gdje imam jasnu viziju i imam konkretne projekte. I moj angažman u politici isključivo ovisi o tome postoji li politička volja i postoji li način da se projekti modernizacije obrazovanja i stavljanje znanosti u funkciju svakoga, dakle svakolikog napretka u državi ostvare. U svakom drugom slučaju to nije ono što bi mene posebno sada privuklo nekom političkom angažmanu. Međutim, ako gledate unatrag, prije tri godine mi smo imali situaciju praktičkoj obrazovanju spaljenje zemlje sa ideološkim rovovima, bez napretka, bez novaca. Danas je kurikularna reforma u svim školama, u strukovno obrazovanje je zapravo angažirane su ogromna sredstva od 1,5 milijardi kuna, znači nešto što nikad ranije nismo imali, a da ne govorimo o napretku, uveli smo i obaveznu informatiku koju po prvi puta u povijesti nakon 25 godina izgovora imamo. Hrvatska je ušla u velike znanstvene organizacije, laboratorije, spomenut ću samo CERN. Znači ima puno toga što danas je na stolu, a onda nije bilo, a da ne govorimo koliki su bili otpori ove tri godine. I sigurno je da je tempo bio jak. U tom vrsti posla nužno se i griješilo. Mi smo pokušali, ja sam pokušala slušati i uzimati u obzir sve konstruktivne kritike, ali jako puno je bilo otpora i puno interesnih skupina koji su zapravo u tom cijelom procesu željeli se, ili sačuvati svoje pozicije ili dograbiti neki komad kolača. Govorite dakle o svim postignućima, uspjesima u vašem mandatu koje vi smatrate važnima. Kako gledate na kraju tog mandata i suradnje zapravo sa HDZ-om u Plenkovićevoj vladi? Poruku iz HDZ-a da više nikad neće prepustiti sustav obrazovanja niti HNS-u, niti bilo kojem drugom. Je li to na neki način pljuska za vaš rad nakon svega? Pa ja to gledam kao jednu ovako predizbornu paradu i u tom smislu ja razumijem i tu poruku. Dakle, nije bila ta, dakle, vlada djeluje kao koalicijska vlada. I kada vi gledate što je HNS osigurao našem stručnom timu, koji je nestranački, dakle, osigurao je prostor baš to da stručni ljudi rade stručni posao i napredak je vidljiv. A sad u ove predizborne parade, mislim da je to rekao jedan bivši ministar koji je imao svoju priliku, pa je nije baš pametno iskoristio, a evo sad pametuje. Tako vam je to uvijek, to treba prihvatiti u ovom periodu. Ali moramo biti isto tako iskreni kada usporedimo stanje od prije tri godine i stanje sada. Nikad više novaca na školskim računima bilo nije. Što mislite da će vam nakon tog mandata honorirati nastavnici, učitelji i profesori? S obzirom da je zapravo u vašem mandatu doista organiziran jedan od najvećih štrajkova prosvjetnih radnika ikad. Pa gledajte, u mojem mandatu je realizirano i povećanje plaća, realizirano je definitivno... Koje je sastavljeno ad acta? Za 500 najboljih učitelja 10.000 kuna bruto prošle godine, sve je pripremno i radi se da to bude i ove godine. Kriteriji napredovanja su unaprijeđeni, učitelji su po prvi puta u povijesti službene osobe. A ovoga, što se samog štrajka tiče, ja sam i za vrijeme štrajka rekla, štrajk je legitimno pravo zaposlenika, međutim potrebno je bilo napraviti balans između tog prava koje je ustavno pravo, kao što je i pravo učenika na obrazovanje ustavno pravo. Nažalost, to sada rezultira i kasnim završetkom ove školske godine i time da upisi idu nešto kasnije, ali to je rezultat toga da moramo isporučiti ono što moramo isporučiti našim učenicima, a da smo istovremeno ispoštovali ono prvo pravo.
Očekujete li glasove maturanata koji zapravo velika većina njih će moći glasati po prvi puta na ovim izborima s obzirom na sva vrludanja koja su se odvijala oko državne mature? Ja prije svega očekujem da maturanti koji su punoljetni svakako izađu na biralište i da glasuju. To će zapravo biti odgovor na to da je škola dala svoje rezultate vezano uz građanski odgoj. A što se tiče same mature, mi smo bili u situaciji kao i ostatak Europe i svijeta. Znači, od danas do sutra su se mijenjali i epidemiološki uvjeti i odluke su se morale tome prilagođavati. Prije mjesec dana smo sve odluke što se tiče mature donijeli, ali treba razumjeti da taj tjedan kad je donesena odluka, još početkom tjedna su epidemiolozi dvojili možemo li uopće obavezni blok u potpunosti provesti da bi u četvrtak dali zeleno svjetlo da imamo i obavezni izborni blok. U tome smo pokušali dobiti suradnju svih, pa i rektorskog zbora koji se nije iskazao, nacionalnog centra koji je bio previše pasivan u toj cijeloj ulozi koje bi trebao imati po zakonu. Međutim, datumi su bili okvirni poznati još 2-3 mjeseca prije toga, a što se tiče konkretnih datuma, oni velim prije mjesec dana i toga se sada držimo, kao što vidimo matura ide svojim tijekom i slična je situacija u ostatku EU. Na pitanju mature, sami ste spomenuli, eskalirao je taj sukob koji čitavo vrijeme vašeg mandata tinja sa rektorima, sa rektorskim zborom. Više ste ih puta u posljednje vrijeme prozvali za kako ste rekli, čuvanje sinekura i podmetanje klipova, posebno pri pokušaju da se donese novi zakon o znanosti. Na koji su to način oni vas sprječavali da napravite taj svoj posao u tom dijelu visoko obrazovanja, na koji su vas način bojkotirali? Pa gledajte, što se tiče visokog obrazovanja i znanosti, ona mora imati, ona to mora biti motor razvoja i gospodarstva i društva i u tom smislu ta autonomija sveučilišta prije svega mora podrazumijevati odgovornost. Tu odgovornost kod većine čelnih ljudi na sveučilištima nisam vidjela. I potporu za promjene nema. Njima je svaka potpora promjenama bi predstavljala zapravo prijetnju njihovom položaju. I ako gledamo 4 cilja koje smo na početku jasno, kojim sam ja od početka jasno govorila, jedan od njih je vezan uz visoko obrazovanje i tu smo, ja bih rekla, ostvarili manje nego što smo očekivali. Prije svega zbog toga jer vi kod čelnih ljudi sveučilišta, prije svega nekih rektora pa onda i dekana, vidite jasnu njihovu poziciju da se sačuvaju klike koje su već ovdje, da se zapošljavaju ili se sačuvaju u sustavima ljudi koji su i prešli 70 godina i da se istovremeno zaprečava razvoj istraživačkih grupa mladih ljudi koji onda zbog toga odlaze u inozemstvo. A da ne govorimo da je njihovo poimanje autonomije daleko šire od onoga što je bilo gdje u svijetu, ali i što je primjerice mišljenje Ustavnog suda. Ustavni sud je početkom ove godine jasno rekao da sveučilišta moraju dostavljati i podatke i odgovarati ministarstvu vezano uz financije, vezano uz znači sve ono što je u kontekstu poštivanja zakona. Ali tri godine, gospođo Divjak, tri godine ste dakle u tom mandatu. Kako to u tri godine niste uspjeli riješiti i kako biste sad to riješili za slučaj da evo, što bi doista bilo čudo, pogotovo na ovakav, s obzirom na ovakav stav HDZ-a, da nastavite voditi ministarstvo? Koja je to ta moć u rukama rektora koju vi niste mogli slomiti tako da recimo donesete novi zakon o visokoj znanosti? Pa gledajte, Zakon o znanosti i visokom obrazovanju i Zakon o kvaliteti su spremni. Znači oni trebaju samo politička volja da oni prođu zakonsku proceduru, ali nemojmo zaboraviti. Znači protiv tog zakona su općenito i promjene o visokom obrazovanju bile obje vodeće stranke jako dugo vremena zapravo oduvijek, jer oni jesu na neki način i povezani sa ovim klikama o kojima ja sada govorim. A ilustrirat ću vam to na jednom primjeru. Znači mi smo uporno, dakle neki su rezultati postignuti, da se razumijemo. Znači neka sveučilišta su napravila bitne iskorake. Mi smo preko programskih ugovora uspjeli povećati i znanstvenu produktivnost, više sredstava dati visokim učilištima i neki su to izvrsno iskoristili. Samo da vam kažem da kod europskih fondova u zadnje 2-3 godine, zahvaljujući između ostalog i potpori
ministarstva se naše povlačenje povećalo za 50%. Znači sa 16 milijuna eura ugovorenih u godini na 24 milijuna eura ugovorenih u jednoj godini. Znači tu se pomaci vide. Ali s druge strane, evo primjer zapošljavanja. Znači mi imamo situaciju da ministarstvo je do sada odobravalo određene koeficijente, što zapravo znači određeni skup sredstava koje se mogu iskoristiti za zapošljavanje i time su upravljali rektori. Kako su oni time upravljali? Uglavnom se može vidjeti kada se pogleda koga su oni zapošljavali, kome su davali ta radna mjesta, da li su to bili mladi ljudi ili su oni čuvali određene, kao što sam rekla, sinekure. I u tom kontekstu koeficijenata, evo, zadnji slučaj gdje sam pisala i Ministarstvo uprave i tražila proračunski nadzor od Ministarstva financija se odnosi na situaciju da je tijekom korona krize, kada je odobravanje radnih mjesta čak nije bilo na Ministarstvu znanosti, nego je bilo na Ministarstvu financija, su pojedini rektori i dekani zapravo ilegalno ili povećali plaće ili zaposlili 20-ak ljudi, znači 20-ak ljudi na račun poreznih obveznika. Koji dekani? Ja govorim. Koji znači, dekani? To su ozbiljne optužbe. Dakle, koji su to dekani? Nosi se na sveučilište u Zagrebu, sveučilište u Osijeku, sveučilište u Zadru. Znači, uz blagoslov jasno rektora koji su očito davali takve signale i poruke da se to može. I mi smo sada tražili u svibnju, znači to je bilo prošli mjesec, od Ministarstva financija da provede proračunski nadzor. Posebno jer su u tom vremenu korona krize oni trebali tražiti odobrenja za zapošljavanje od Ministarstva financija. Pa i bilo kakav. Imate li odgovor kakav? Još za sad nemam nikakav odgovor, ja očekujem da se na to odgovori. To je ozbiljna stvar, da se može u takozvani centralni obračun plaća stavljati nove ljude ili povećavati nekima plaće bez da država ima odgovor kako se to može zapriječiti. I to, nažalost, nije jedini takav slučaj. Mi uporno tražimo i pišemo i inzistiramo i kod Ministarstva uprave da se promijeni taj, znači, sam sustav koji to omogućava i s druge strane Ministarstvo financija da izvrši proračunski nadzor. Znači, sami ste rekli da je zapravo ključna stvar u tome postojanje političke volje koje nema u obje velike stranke. Može li uopće jedna mala stranka napraviti bilo kakvu ključnu promjenu onda? Pa kao što vidite, može, jer da nije bilo prostora koje je otvorio HNS, mi danas ne bismo imali niti obaveznu informatiku, niti kurikularnu reformu, niti bilo što od ovih centara kompetentnosti s kojima se sada hvale, ja moram priznati, u HDZ-u, pa evo, pozdravljam i kad oni potpisuju ugovore po školama, vezano uz to, zgodno je to, dobro je, to je projekt vlade. Ali moramo razumjeti da na početku treba jasno dogovoriti projekte. Znači projekte na kojima se radi. Znači ono što sam ja izvukla kao neku pouku iz proteklog razvoja, na početku jasno kaži koji su ciljevi, koji su projekti, kojim sredstvima i na tome treba inzistirati. I zato ovaj politički angažman gdje dajem potporu HNS-u je na tragu toga da su oni kroz 3 godine inzistirali da se kurikularna reforma uvede, da se strukovno obrazovanje revitalizira i da dajemo šansu mladim ljudima u znanosti i u tome smo uspjeli. Nažalost, na ovom četvrtom cilju, kada govorimo o visokom obrazovanju, rezultati su djelomični. Ali tu je ujedno najveći problem vezan uz inovacije, uz gospodarstvo, jer ovaj ogromni potencijal koji postoji na sveučilištima i institutima zapravo ne daje pozitivan utjecaj na život za svakodnevnicu, za svakog čovjeka. Ne samo za studente, nego općenito za gospodarstvo. A kada spomenuli ste europske fondove i potencijal zapravo koju znanost ima za gospodarstvo. Nedavno ste pisali ravnateljici, odnosno privremenoj ravnateljici bolnice Srebrnjak, pitajući što je sa projektom za translacijsku medicinu u kojoj je na neki način partner i vaše ministarstvo. Jeste li dobili ikakav odgovor? Još nisam, to je sad već drugo pismo koje sam poslala, ali je krajnje vrijeme i ja sad inzistiram, s obzirom da je Ministarstvo znanosti to koje upravlja tim strateškim projektom uz, naravno, Ministarstvo regionalnog razvoja, da se jasno očituju o tome kad će se pokrenuti, što će se pokrenuti, jer nama prijeti da zapravo izgubimo ovdje ogromne novce, mislim da se radi o 60-ak milijuna eura, koje su bili namijenjeni i još sada su namijenjeni za translacijski centar, za znanstveno istraživački rad, ali i za primijenjenu znanost, odnosno medicinu, pogotovo u liječenju respiratornih bolesti kod djece. I u tom smislu nema izgovora.
Mi možemo drugačije misliti politički, možemo imati različite ciljeve u nekim drugim područjima, ali ako govorimo o područjima od javnog interesa kao što su obrazovanje, znanost, a pogotovo zdravstvo u ovom slučaju, tu moramo biti vrlo jasni. Ta sredstva su namjenska, traži se da se tu stave sa strane sve ove političke prepucavanje i da se taj projekt izvede. Ili moramo jasno reći da u sljedeće 3 godine taj projekt ne možemo izvesti, a onda treba sredstva prenamijeniti, jer ako se to neće dogoditi, ta ćemo sredstva izgubiti. Puno kritika, vratimo se dakle na način na koji je ministarstvo upravljalo korona krizom kad je riječ o obrazovanju. Puno je kritika bilo od strane pa i profesora, posebno roditelja, na onu jednu uputu koja je bila od strane vašeg ministarstva, da zapravo roditelji sami procjene, odluče moraju li djeca ići u školi nakon prvog vala popuštanja. Zašto ste tu zapravo odluku prepustili roditeljima, prebacili na roditelje? Prvo moramo reći da je nastava na daljinu u Hrvatskoj uspješna i da mi se za nju nismo posebno mogli pripremati, cijeli svijet se nije za nju pripremao, mi smo je uspješno implementirali i ono kako mi radimo zapravo je primjer i nekim drugim državama, a da ne govorimo o tome da su i neke velike svjetske organizacije kao što je Svjetska banka prepoznali naš primjer kao dobar primjer. Što se tiče samih uputa, one su uvijek rađene u suradnji sa epidemiolozima koji su u toj korona krizi imali sve one druge stručne podloge koje mi nismo mogli imati. I u onom prvom trenutku epidemiolozi su dali okvir koji je kazao u školu mogu samo oni učenici za koje roditelji vide da ne mogu s njima raditi od kuće zato jer roditelji rade. I druga stvar, da ne boluju ni od kakvih bolesti ni oni ni ukućani koji bi mogli biti kontradiktorni. To niko drugi nije mogao procijeniti osim roditelja i na jednaki način su to na tu situaciju u prvom valu reagirale i druge europske države. Čim se ustabilila epidemiološka situacija, 2 tjedna nakon toga mi smo imali i sada imamo puno bolji odaziv u škole i sada je preko 90% učenika u školama u svim županijama, osim u gradu Zagrebu, ali to je posebno pitanje koje je vezano uz sam potres. Vi ste rekli kako je škola na daljinu uspjela, kako ste zadovoljni ishodom. Međutim, ovako i u razgovorima i kroz nekakve analize koje su radili nastavnici na svojim Facebook grupama, tu su zapravo reakcije vrlo podijeljene. Vi imate roditelje i djecu koji su jako zadovoljni načinom na koji su njihovi nastavnici profunkcionirali, načinom na koji su pokazali kreativnost i upornost i volju da uče. S druge strane, imate jako puno onih koji su ustvrdili da su njihovi nastavnici isključivo samo odrađivali onaj minimum, da su cijelu zapravo teret podučavanja prebacili na same roditelje. Jeste li imali ikakav mehanizam ili ga planirate ugraditi da upravo provjerite to koliko zaista neki konkretan učitelj, nastavnik, profesor radi u toj nastavi na daljinu? Postoji li opcija nekih sankcija za one koji jednostavno u tome ne sudjeluju na pravi način? Upravo ste. Mi smo zapravo u nastavi na daljinu po prvi puta uveli školu u domove. Pa su roditelji iz prve ruke mogli vidjeti kako se u školama radi. I oni koji su, učitelji koji su u školama radili izvrsno, nastavili su se prilagođavati i raditi izvrsno u nastavi na daljinu. Takva je velika većina, ja njima zahvaljujem. Dakle, jako puno pozitivnih i istraživanja i reakcija smo mi dobili. Istina je da tu treba i veliku zahvalu dati roditeljima, kao što ste sami rekli, koji su dobar dio posla, pogotovo s ovim mlađim uzrastima, odrađivali i na neki način davali suport da učenici dobiju zapravo jedno kvalitetno obrazovanje. Što se tiče onih manjina, dakle imamo ekstreme, oni koji su možda davali previše zadaća ili su se javljali u neprikladna vremena učenicima i roditeljima, no onih koji su, eto, čekali da sve ide s centralne razine od video lekcija, škole na trećem i slično. Ti su sigurno u manjini, ali njih moramo na jednaki način adresirati. I najbolji način je naravno edukacija. Mi nastavljamo dalje i s edukacijom kako se to treba raditi i širenjem primjera dobre prakse. Međutim, mi ipak sada u sljedećem valu, ako do njega dođe, moramo biti puno spremniji na to da ove virtualne učionice
koje imaju kontrolu ulaska, izlaska, davanja materijala, dakle ko vodi cijeli proces, znači to je sve moguće u virtualnim učionicama i za učenike i za nastavnike, da tu postoji određeno praćenje i rada nastavnika. To je prvenstveno zadaća na razini škole, jasno ravnatelja škola, ali postoje i naravno prosvjetna inspekcija koja u nekim ekstremnim slučajevima može reagirati. Međutim, još jedan puta, Finska, koja je često puta nama primjer, uopće nema prosvjetne inspekcije, ali prije svega učitelji i nastavnici su ti koji osjećaju svoj posao kao poziv i kvaliteta im je u prvome planu. I takva je većina nastavnika i kod nas. Naravno, izuzetcima se treba boriti. Pred kraj smo našeg razgovora, još jedno pitanje. Koja je logika zapravo, osim predizborne, ove odluke da se dalje propusti učenike sa čak 4 negativne ocjene? Pa, situacija koju smo imali u ovoj školskoj godini, gdje je bio i štrajk, i potres, i pandemija, je sigurno nešto što je bitno utjecalo i na, kao što ste i sami rekli, na usvajanje znanja i ishoda i kod učenika. I druge europske zemlje su napravile određene ustupke za učenike da bi mogli u određeno vrijeme još nadoknaditi taj gubitak. Znači, još jedan puta, od 5. razreda nadalje do kraja srednje škole nitko s negativnom ocjenom ne može u sljedeći razred. Nitko. Ali može sa više negativnih ocjena nego ranije na takozvanu produžnu nastavu, da se još s njim dodatno radi u školi. I tu je ta šansa. Mi smo, nažalost, imali situacija gdje su učenici u užasnim obiteljskim uvjetima živjeli, radili, učili i njima treba dati podršku. Što ne znači da će oni s negativnom ocjenom preći u sljedeći razred, osim ako se radi u razrednoj nastavi, dakle tamo se zapravo negativne ocjene ne gledaju. Od 5. razreda nadalje, znači to je potpuno krivo interpretirano u dobrom dijelu javnosti, da se sa 4 negativne može ići u sljedeći razred. Ne može se ići, a motivacija je isključivo pomoć onima koji su zapravo u cijeloj ovoj situaciji najranjiviji. A to su djeca u obiteljskim okruženjima u kojima nisu imali baš nikakvu potporu. Naravno, neki govore, postoje lijeni učenici, istina je, postoje lijeni učenici, ali nisu učenici lijeni od rođenja ili od trenutka kad su krenuli u školu, nego evo, tu sustav isto mora dati određenu razinu empatije. Ako ne izborite mjesto u Saboru, hoćete li to doživjeti kao napad na izbornom testu i kao negativnu ocjenu za vaš mandat? Kao što sam rekla, ja sam u politici isključivo zato jer imam projekte, ciljeve za koje mislim da su na korist i znanosti i kvalitetnom obrazovanju, i to je moj cilj u ovome mandatu i eventualno nekoj daljnjem angažmanu. Ja imam uspješnu akademsku karijeru koja je 3 godine bila malo sa strane, tako da nije pitanje što ću ja raditi nakon ovoga mandata, nego je pitanje na koji način će se upravljati i osigurati kontinuitet promjena u znanosti i obrazovanju u Hrvatskoj. Gospođo Divjak, hvala vam na ovom razgovoru za Točku na tjedan. Hvala i vama. Europska unija, točnije Europska komisija, u novom mandatu nizuje dokumenata od prijedloga proračuna do plana za oporavak od COVID-19 krize, zacrtala jasan strateški smjer Europe prema održivom razvoju i zelenoj transformaciji. Za povlačenje više od 1000 milijarda eura iz europskih fondova, od čega više od 20 milijardi očekuje i Hrvatska prema najavama premijera Plenkovića, jedan od glavnih kriterija bit će upravo usmjerenost projekata na ekološki održiv model. Okretanje prema zelenoj energiji također je jedan od ključnih ciljeva. Razgovaramo o tome koji su to strateški projekti koje Hrvatska već ima ili ih planira kako bi se uklopila u tu strategiju, na koji način će biti moguće Hrvatsku pokrenuti u smjeru energetske samoodrživosti i kako se u čitav taj pristup uklapa ponovo aktualizirana priča o tome da Hrvatska želi otkupiti naftnu kompaniju INA-u od mađarskog MOL-a. O tome danas razgovaramo s stručnjacima u studiju. Pozdravljam Igora Matutinovića, stručnjaka za održivi razvoj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam i vašim
gledateljima. I naš česti gost, gospodin Davor Štern, stručnjak za energetiku. Dobar dan i vam. Dobar dan. Evo, gospodin Štern, za vas zapravo prvo pitanje. Kako se, dakle, ova priča o otkupu INA-e po vama uklapa u ovaj evropski plan za transformaciju? Ima li INA taj potencijal da bude možda ta liderska kompanija koja tu može voditi? Po meni se to nikako ne uklapa. Niti INA može biti ta kompanija. Usudit ću se reći, niti HEP može biti ta kompanija. Radi se o kompanija koju rade na stari način, to su stare kompanije, to su kompanije koje su dosta nefleksibilne i bilo kakva novost koju uvozite u velike kompanije kao što su one, koje su nepokretne, one su amorfne, one su uštogljene, ne može doći do dobrog izražaja zato jer se sukobiju sa postojećim strukturama u firmi koje se bave nečim sasvim drugim. Da se vratimo pitanjem, INA to ne može biti, INA ima svojih problema i mislim da bi okretanje upravo u sklopu toga što Europska komisija predlaže treba biti jedna potpuno nova kompanija, energetska kompanija 21. stoljeća koja će se baviti isključivo državna, naglašavam državna, poslije ćemo doći do toga zašto ja tako mislim, ali koja bi se uklopila upravo u okvire povlačenja tog mogućeg novca iz Europske unije. Kratko komentar vaš na to, može li INA biti nositelj nekakve tranzicije i je li u tom smislu isplativo da ju uzimamo nazad u svoje ruke u potpunosti? Pa uzimanje nafte kompanije opet u nekakav državni energetski portfelj u kontekstu ciljeva Europskog zelenog plana koji puca de facto na razvoj obnovljivih izvora energije, na povećanje energetske učinkovitosti, na dekarbonizaciju, ne bi imalo nikakvog smisla. Ne bi bilo niti u skladu sa strategijom energetskog razvoja do 2030. godine Republike Hrvatske, niti sa strategijom prilagodbe na klimatske promjene. Znači, sredstva bi de facto trebala ići u potpuno drugom smjeru i danas ne vidim razloga, iako bi recimo takav razlog mogao vidjeti 90. godine, dakle kada se prodavala INA, da INA bude kao proizvođač energije u kontekstu neke nacionalne sigurnosti u cijelosti u državnom vlasništvu, međutim danas to više nema smisla. Gospodine Štern, evo, upravo na tragu ovog što je rekao gospodin Matutinović, INA se kod nas pa zapravo do prije nekog vremena doživljavala kao ta najsnažnija energetska kompanija, kompanija koja zapošljava puno ljudi, koja proizvodi. Koji je zapravo danas taj gospodarski potencijal INA-e nakon činjenice da zapravo se gasi jedna rafinerija, da iz druge nafta sirova ide u molove rafinerije u Slovačkoj i u Mađarskoj, a ne ovdje. Da. Što bi zapravo mi Hrvati dobili s time da vratimo INA-u u hrvatske ruke? Ne bi dobili ništa, dobili bi ponovo jedno polje gdje bi se političke stranke sukobljavale, uhljebljivale bi svoje članove zaslužne ili nezaslužne i u svakom slučaju mislim da bi to bio jedan potpuno krivi potez. To će se dokazati sa vremenom, ja sam u to uvjeren. Ovo kako INA sada radi, ona nije ni sjena INA-e koja je bila 2000. godine. Ne zato jer sam ja tada otišao sa mjesta generalnog direktora, nego je slijedio jedan cijeli niz događaja, nemamo vremena vjerojatno da o tome govorimo, od prodaje prvog paketa dionica pod vrlo nezgodnim uvjetima gdje se MOL-u dalo pravo veta koje nije bilo ponuđeno drugom partneru koji je bio OMV, pa kasniji oblici, drugi oblici privatizacije INA-e, pa preuzimanje upravljanja od strana MOL-a, dion sa manjinskim dijelom dionica preuzeo praktički 100% to upravljanje kompanijom i onda takve stvari završavaju na kraju prodajom hrvatske nafte u tuđe rafinerije. Neću reći tuđe, gledajte, tu postoje dva aspekta. Jedan je emotivni aspekt, zašto hrvatska nafta ide u Mađarsku. Mene puno više zanima, mislim da i javnost i druge institucije bi trebalo zanimati po kojoj cijeni je ta nafta otišla. Jer u vrijeme kad je cijena nafte skoro povijesno vrlo niska, da ne kažem najniža, nije najniža, prodaje se nafta pod vrlo čudnim uvjetima. Ne znamo pošto je prodana, ta nafta se proizvela 240.000 tona, ne proizvedete u jednom danu. Ona se proizvodila u vrijeme kad je cijena bila visoka. Ako se prodala u vrijeme kad je cijena bila vrlo niska, to otvara jedan cijeli niz pitanja, osim nacionalnog ponosa i ovog emotivnog dijela. Ja. A zanimljivo je, oprostite kad govorite već o toj cijeni, zanimljivo je zapravo da resorni ministar ne zna po kojoj toj cijeni. To nije zanimljivo, je li to je zabrinjavajuće.
To je zabrinjeno, a ne samo resorni ministar. Gledajte, mi imamo ljude, svoje ljude, Hrvate u INI, u upravljačkoj strukturi, u upravnom dijelu, u dijelu izvršnih direktora, međutim, ove upravu postavlja vlada. I imamo nadzorni odbor koji isto tako imenuje vlada. Njih nema nigdje, oni se nigdje nisu očitovali. Ili ih niko iz vlade nije pitao šta se tamo događa, ili oni znaju pa neće reći. Ali u svakom slučaju, to su pitanja na koje, mislim, javno zaslužuje odgovor. Dakle, vjerujem da se možemo složiti da je zapravo cijela priča, pogotovo sad s obzirom na tajming u kojem je uskrsnula, dosta predizbornog karaktera. Međutim, ajmo ipak razložiti možda tu ideju. Postoji li po vama bilo koji način da nam se INA isplati kao nekakva kompanija koja vrijedi imati u smislu samodrživosti energetske? Može li recimo biti isplativa i realna taj projekt recimo biorafinerije u Sisku? Postoji li dovoljno sirovine u okolici seljaka koji bi servisirali tu biorafineriju? Evo, gospodin Štern Matutinović, ne znam koji je u temi. Biorafinerija je inače u kontekstu energetske bilance zanemariva. Tako da se o tome uopće ne isplati razgovarati. INA sa svojim programom koji je baziran na fosilnim gorivima, što je razumljivo, nema ovo što je gospodin Štern rekao, taj mandat niti taj kognitivni, da tako kažem, korporativni profil kojim bi se ona orijentirala sad na zeleni izvor energije, kao što se to pokazalo i kod velikih naftnih kompanija koje su praktički jednostavno puno pričali o tome da se preorijentirao kao Exxon ili Shell i tako dalje prema zelenim izvorima energije. Međutim, u načelu se pokazalo da je to čisti greenwashing, znači da je to čista prazna priča i oni nisu ništa napravili. Znači, oni su ukotljeni u svoju paradigmu, ne, i vrlo je teško onda iz nje izaći, a na kraju krajeva u globalnoj razini u fosilnim izvorima energije još uvijek sudjeluju sa 80% u ukupnoj energetskoj bilanci. Prema tome oni i nemaju nekog značajnog razloga za brzu promjenu. Znači, oni mogu imati razloga da pričaju zbog toga što je to dobro za imidž, međutim, sa takvom energetskom bilancom gdje smo mi i daleko veliki ovisnici, znači, i to se ne može preko noći prevladati, oni imaju jako puno prostora za daljnji razvoj, poslovanje i ostvarenje profita u kontekstu stare naftne paradigme. Ok, ako sad razgovaramo o tome da INA nije to rješenje koje nas vodi. Ja mislim da INA na neki način nije rješenje, ne rješenje u energetskom smislu, nego rješenje u proizvodnju ugljikovodika. Mi zaboravljamo da osim ono što mi poznajemo, benzin, točimo, kerozin, da ugljikovodici imaju užasno visoku ulogu u svijetu u proizvodnji plastike. Petrokemije, evo, sve oko nas je od plastike napravljeno. Toga ne bi bilo bez prvenstveno plina, onda i nafte. Dobro, ali se općenito ide u ovom evropskom planu i na ukidanje brojnih proizvoda koji se proizvode. Da, ali će to ostati. Plastika će ostati jedan materijal do daljega dok se ne izmisli nešto novo koji će imati svoje mjesto. Tako da ja vidim INA-u u budućnosti isto kao kompaniju koja će u tome sudjelovati. Ja se nadam dogovoru sa MOL-om da će se to na neki način konačno te tenzije smiriti, riješiti. Doći jednog, ali MOL ima u svojoj strategiji razvoj petrokemije do 2035. godine. I to je jako veliko ulogu. Prema tome, ja bih tu inzistirao da se u sklopu rješavanja toga INA zadrži kao jedna velika rafinerija u Rijeci, moderna, kao odjel za istraživanje i proizvodnju koju još uvijek imamo i koji funkcionira. Benzinske postaje su trgovački lanac, tu nema puno znanja ni pameti, neka se ne ljuti niko, ali to je posao koji se radi zanatski. A onda bi se možda moglo razmišljati o obnovi petrokemije na otoku Krku. Mi zaboravljamo da smo imali jedan od većih petrokemijskih kompleksa u Europi na otoku Krku. Vidimo da ne smijemo ovisiti isključivo o turizmu, pogotovo taj jedan, recimo, dio Hrvatske. To bi bio jedan dobar način da se konačno vratimo ponovo u nekakvu industriju koju smo imali, koju imamo, kojom se znamo služiti, a koja ne možemo je preskočiti. Plastika je još uvijek tu i služit će i godinama u buduće. Koji su onda zapravo ti strateški projekti? Imali država i jedan pravi strateški projekt koji bi se uklapao u ovu viziju Europe o zelenoj transformaciji? Znači, nas tu čeka navodno nekakvih 20 milijarda eura, što iz proračuna Europske unije, što iz ovog plana gospodarskog oporavka.
uglavnom usmjerenih na industriju koje će ići ili jesu zelene i održive. Imamo li, koji je strateški projekt Hrvatske u tom planu? Pa, meni nije poznat strateški projekt Hrvatske. Znam da ima nekih 12 milijardi kuna projekata obnovljivih izvora energije koji su u nekom pipelineu, znači čekaju na određene dozvole i tako dalje, i koji bi mogli ući, ne znam točno o kojim projektima se radi, i u ovaj okvir Europskog zelenog plana. Međutim, u Hrvatskoj nedostaje uopće jedna vizija na koji način se kroz industriju i kroz poljoprivredu nositi sa prijetnjama koje dolaze od klimatskih promjena. U tom kontekstu onda javlja se i energija, međutim energija nije primarni problem. Znači Hrvatska danas u svojoj ukupnoj potrošnji ima učešće od 27% obnovljivih izvora energije i ona bi mogla biti na dobrom putu, ukoliko se ulaganja u obnovljive izvore energije nastave, da ispuni svoje planove i ciljeve koji su i u okviru globalnog cilja Europske unije, da do 2050. godine postigne takozvanu ugljičnu neutralnost. Ne. Međutim, postoje drugi problemi koji su vezani uz klimatske promjene, kao što je to problem navodnjavanja, znači osiguranja proizvodnje hrane, a u kontekstu neke industrijske politike trebao bi gledati na koji način se mi možemo uključiti u te procese sa onim što nam je ostalo od industrije, koji su u funkciji cilja Europske unije, znači da stvori jednu drugačiju ekonomiju, ekonomiju koja je više bazirana na takozvanom cirkularnom konceptu, ne, koja ima kraće dobavne lance nego što je to bilo do sad, što se vidjelo sa COVID-19 da postaje problem, i naći na neki način prostora da iz ove naše cimerfraje ekonomije da pređemo ipak u jednu ekonomiju koja će imati jedan značajni udio u industriji. Međutim, ta industrija onda ne može biti proizvoljno koncipirana, znači ne možemo reći ok, sad bi htjeli malo autoindustrije, trebalo bi je staviti u taj širi koncept industrijske politike za održivi razvoj. Ne? Znači u taj širi koncept i energetike, energetske efikasnosti, i u širi koncept proizvodnje hrane, gdje onda ne isključimo mogućnost da proizvodimo i procesnu opremu koja je u tehnološkom procesu. Upravo sam htjela reći, osim ove afere koju trenutno imamo oko vjetroelektrane, koja je pokazala čitav niz zapravo netransparentnosti i šupljih točaka u tom modelu koji ili hrvatskom modelu poticanja proizvodnje. Imamo i činjenicu da se gospodarstvenici često bune zbog činjenice da u velikoj većini energetskih tih postrojenja koje su ekološki održiva, bilo da su vjetroelektrane ili solari, mi zapravo nemamo domaće proizvodnje, gotovo ništa, gotovo nikakav udio. Na koji način bi doprinijelo gospodarski nama da idemo na puno veću proizvodnju energije iz obnovljivih izvora? Pa sada je HEP pustio u pogon u Korlatima 58 megavata solara, ne? I planira još dodatnih 30 megavata na jednoj drugoj lokaciji. Znači, nije isključeno da se domaći proizvođači, bilo HEP, bilo privatni poduzetnici, mogu uključiti u te projekte. Ono što bi možda trebalo istaknuti u vezi sa ovom aferom je vjerojatno nedostatak transparentnosti u čitavom tom procesu odabira najpovoljnijih ponuđača u smislu koncesija korištenja državnog prostora za proizvodnju energije iz obnovljivih izvora, i vjerojatno jedna nedorečena politika ili jedna politika koju bi trebalo revidirati što se tiče poticaja. Ne? Recimo, Njemačka je išla sa feed-in tarifom kada je imala svega 8% obnovljivih izvora energije u svojem portfelju, i sa tom feed-in tarifom koju de facto plaćaju onda gospodarstvo i kućanstva kroz dodatak, zeleni dodatak, ne, došlo je do učešća od 30%. Međutim, sad su oni 2017. godine promijenili tu strategiju i idu prema aukcijama. Znači, koncesiju će dobiti onaj proizvođač obnovljivih izvora koji traži manje poticaja. Tako da se tu mijenja paradigma. Mi smo sad na 27%.
Znači, nama feed-in tarifa je zanimljiva kao što je ostalo u Njemačkoj za one male proizvođače do 10 megavata, kao što su to, da, recimo, mali biznis proizvođači ili kućanstva. Znači, da im se garantira jedan fiksni prihod, jedna fiksna cijena. Sve ostalo što bi bilo preko 10 megavata bi de facto trebalo ići na aukciju. I evo sad jedan vrlo zanimljiv podatak. U Njemačkoj je sad puštena solarna elektrana od 180 MW koja je u potpunosti slobodna od bilo kakvih poticaja. Znači, električna energija se može vrlo efikasno i ekonomski vrlo učinkovito proizvoditi sa postojećom tehnologijom. Gospodine, što je, spomenuli ste na početku razgovora tu ideju o tome da bi država trebala osnovati nekakvu kompaniju, htjela bi još za kraj nekako računati. To je ideja koja mi se nametnula kao potrebna, pogotovo nakon ove zadnje, nazovimo afere, ali to nije jedina, ima takvih afera i možete kad čačkate po bilo kom projektu gdje je pomiješana javno-privatno partnerstvo, može se nešto naći. Zlonamjernici mogu više naći, dobronamjernici manje. Međutim, ono što je osnovno u svemu tome, činjenica da proizvodnja ove zelene energije, vjetroelektrane, solarne elektrane, nešto skuplja na početku po ulaganjima, međutim kasnije je to besplatna energija. Jednog dana kad se to postrojenje otkupi, kad se on isplati, ne otkupi, nego isplati, energija sunca, energija vjetra, energija vode, energija svega onoga što mi nazivamo zelenom, osim ovih bio postrojenja, postaje besplatna. I ja mislim da na toj liniji, na toj paradigmi moramo razmišljati o stvaranju jedne kompanije koja će u prvo vrijeme koristeći evropske fondove ili umjesto novaca koje bi dali za otkup INE, otkupili postojeće objekte koji su privatni, vjetroelektrane, solarne elektrane, idemo mi to otkupiti kod država to, na temelju toga sagraditi kompaniju koja će se baviti isključivo izgradnjom takvih novih objekata i postići jednu kompaniju koja će nakon perioda otplate tih početnih investicija 10-12 godina imati fantastičnu mogućnost da sa svojim resursima, koji su naši resursi, vjetar, sunce, voda su naši resursi, ako ništa drugo, neka u te projekte u ime države uđu mirovinski fondovi, pa će nama, umirovljenicima, osigurati na dugi rok fantastičan prihod iz kog će se isplaćivati naše buduće mirovine. Jer bez toga, ja, nažalost, te mirovine na dugi rok ne vidim. Hvala vam puno na gostovanju Točke na tjedan. Zanimljiva ideja svakako za raspravu, pogotovo ova predizborna vremena. Možemo pitati stranke što o tome misli. Hvala. Bit će svakako sigurno prilike da prateći sve ove novce koje nam trebaju doći iz Europske unije i projekte koji se nadam se negdje će se valjda osmisliti kad ih već nema, razgovaramo i dalje na ovu temu. Hvala još jednom. Hvala vama. Hvala. Slavonija je u pravilu utvrda HDZ-a, Primorje, Istra glasaju lijevo, na sjeveru uglavnom dobiva ljevica, ali bitka za Dalmaciju u većini dosadašnjih izbornih ciklusa bila je odlučujuća za izborne rezultate HDZ-a i SDP-a. Iako se s pojavom Miroslava Škore za HDZ sad zakomplicirala i situacija u Slavoniji, i dalje su dvije dalmatinske izborne jedinice važno bojište. U TNT-u stoga danas učeljavamo vodeće kandidate, prve na listama, u toj 10. južno-dalmatinskoj izbornoj jedinici Arsena Bauka iz SDP-a i Vilija Beroša iz HDZ-a. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan, hvala na pozivu. Dobar dan vam želim. Prije nego krenemo na ove teme koje se tiču vaše izborne jedinice i tog juga Dalmacije, moram reagirati na nešto što se dogodilo u petak u Zagrebu. Jeste li ikad bili na utakmici bilo Hajduka, bilo hrvatske reprezentacije na kojima se vikalo ubij Srbina ili za dom spremni? Evo, gospodine Beroš. Pa nažalost mogu reći da ne posjećujem često utakmice, međutim ne moram ni biti tamo da ponekad posvjedočim putem televizije takvim stvarima koje ste vi apostrofirali sada. Naravno da je to osuđujuće, to nas vraća natrag. To uzrokuje da kao država i društvo ne idemo naprijed i o tome ne treba trošiti puno riječi za svaku osudu. Ali vi osobno to niste nikad čuli na stadionu nekog? Ne idete upravo iz razloga što ne idem zbog obaveza i svega ostalog često na nogometnu. Arsene, vi? Ja od sportskih natjecanja volim posjećivati košarkaške utakmice i tamo toga u pravilu nema, a na nekoliko nogometnih utakmica sam čuo slične ovoga uzvike. Ono što je dobro, da barem predsjednik, odnosno do sada predsjednica Republike za takve stvari ne govori da je bila briljantna atmosfera ili kako je već govorila. Prema tome društvo ipak to osuđuje i bilo bi bolje da toga ima, da toga uopće nema, a ako ima da bude primjereno kažnjeno neko to. A kako bi vi reagirali kad ste se našli u toj situaciji? Pa znam kako bi sad reagirao ako bi bio u službenoj
dakle u nekakvoj službenoj formi, otišao bih sa stadiona ako sudac ne bi prekinuo utakmicu, a ako bi bio u privatnoj, onda vjerojatno bi se nalazio na mjestu gdje bi mogao jednostavno otići, pa bi to ovisilo o situaciji u kojoj se nalazim, ali kako sam trenutno javni dužnosnik, u pravilu uvijek budem tamo gdje se mogu izaći iz dvorane ili iz stadiona. Ovako kaže jučer Robert Pauletić, protukandidat za vas obojku u 10. izbornoj jedinici na liste Domovinskog pokreta. Lažni Dalmatinac koji živi u Zagrebu i ne poznaje dalmatinske probleme. Tako je vas, gospodine Beroš, ona apostrofirao. Vas, gospodine Bauk, nije spominjao, ali zapravo je moje pitanje za vas obojicu isto. Zašto se ne natječete u Zagrebu, gdje zapravo godinama ili desetljećima živjete, nego u 10. izbornoj jedinici? Pa ja sam u Zagrebu kad je Sabor. Kad nije Sabor, nisam u Zagrebu. Dakle, zadnjih 15 dana sam proveo zbog obaveza u Splitu i sva moja politička aktivnost se nalazi u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Bio sam predsjednik županijske organizacije, sad sam član predsjedništva županijske organizacije. To mi je izborna baza i mislim da je logično da, iako da me poslalo u dijasporu, išao bi u dijasporu, šta partija kaže, tako to, da tako kažem. Nama su nositelji, odnosno prvi na listi, da budem precizan, prije bili gospodin Boris Lalovac, Ante Kotromanović, prije toga Željka Antunović, Slavko Linić. Bio sam ja 2011. Prema tome, ovo su nacionalni izbori i stranke procjenjuju koji je njihov najbolji izbor za pojedinu izbornu jedinicu. Meni je osobno recimo drago da je kolegica Sabina Glasovac sada dobila priliku da bude prva na listi u 4. izbornoj jedinici. Ona je porijeklom rođena u Našicama, živi u Zadru. I primjerice, kandidati nekih drugih stranaka su u stvari dobijali veliki broj preferencijskih glasova. Kolega Nikola Grmoja je izabran u 6. izbornoj jedinici na preferencije. On je iz Metkovića, izabran je u Sisku. Dakle, na nacionalnim izborima ljudi vole glasati za osobe koje poznaju, neovisno o tome odakle su. Zato je, recimo, gospodin Tonino Picula dobio najviše glasova na našoj listi u Dalmaciji. Biljana Borzan je dobila puno u Dalmaciji ili u Zagrebu, kad su bili izbori za Europski parlament. Tako da mislim da nema problema i da glasači ne kažnjavaju ako netko ko je njima dobar. Mislite li vi recimo da će glasači se povesti za ovom logikom koju vam predbacuje protukandidat i reći pa čaj, taj čovjek desetljećima živi u Zagrebu, što on zna o našim problemima? Pa gledajte, sve je moguće. Koliko ljudi, toliko i čudi. Dakle, moguće je da nekom to bude nekakva i negativna stvar. Međutim, ova konstatacija da nisam pravi Dalmatinac me malo čudi. Naime, ne možete biti ne pravi Dalmatinac. Ja sam po majci, po ocu Dalmatinac, rođen sam u Splitu, živio sam do kraja srednjoškolskog obrazovanja u Jelsi na Hvaru. Međutim, sticajem okolnosti došao sam studirati u Zagreb, tu sam i ostao i činjenica je da mi to ne daje puni uvid u probleme lokalne zajednice. Međutim, mišljenja sam da isto tako mogu se vrlo, vrlo brzo informirati i spoznati lokalne probleme. Mislim da to nije naučna fantastika, ali isto tako složio bi se sa kolegom Baukom da je pravo političkih stranaka i da je potpuno legitimno procjenjivati njihove političke interese i stavljati na ljude za koje misle da će im u njihovom političkom smislu i djelovanju donijeti najviše. 7 mandata je imao Krstičević prošli puta. Mislim da je 32.000 glasova i više od toga preferencijski. Možete li vi ponoviti taj rezultat? Pa gledajte, svake izbori su priča za sebe. Krećemo iz početka. Meni kao nositelju liste nije uopće važno koliko ću ja glasova dobiti, nego je bitno koliko će naša lista u cjelini dobiti mandate i ostvariti istih. Ono što je bitno i što želim ukazati da glasači i građani moraju gledati određene rezultate, moraju gledati određeni program koji nudimo i jednostavno odlučiti da li nam daju povjerenje ili ne. U tom smislu učinit ću i daću sve od sebe da uvjerim ljude da je naš program dobar, da svi skupa radimo na zajedništvu, na perspektivi, na budućnosti. Koliko mandata je ambicija osvojiti? Neću o tome sad u ovom trenutku govoriti. Mm-hmm. Vi imate li, od tada, prošli izbori su to bile četiri mandata, tako da, i Lalovac više od 20.000 preferencija. Peti glasa je bio vrlo blizu i 2015. i 2016. A istina je da smo i 2011. šesti mi dobili za relativno mali broj glasova. Mogu se samo vratiti još na gospodina Pauletića. U jednom dijelu sam pratio njegove aktivnosti kada je recimo govorio o tome da je dalmatinski govor na javnim medijima, primjerice kod sinhronizacije crtanih filmova, da bi oni koji bi ispali, kako mi dole kažemo, šampioni, bi bili u stvari sinhronizirani sa ikavicom ili dalmatinskim govorom.
ali što se mene tiče, ako postoji dilema o dalmovnici koju imam ja ili gospodin Beroš, mi jedan dio emisije, obzirom da smo sa otoka, da je gospodin Beroš rekao da je Zjelce, mi vrlo slično pričamo, pa možemo bokom provjati po našu, ako će to Robertu biti interesantno. A malo je naglasak ipak više zagrebački. Ne znam koliko bi nas drugi kapili, ali možemo probati. Ma dobro to ovako. Koliko očekujete mandata sada? Ja vas ništa ne razumijem. Pet mandata. Pijet, evo. Ok, donedavno je izgledalo da je upravljanje korona krizom zapravo onaj neki temeljni motiv oko kojeg će se vrtiti predizborna kampanja. Danas to više nije tako. Brojne stvari su se dogodile koje su odvele kampanju. Po mojoj procjeni je nekako negativno za HDZ u drugom smjeru. Prije svega mislim na aferu Rimac. Međutim, ajmo se ipak vratiti na korona krizu. Evo, gospodine Bauk, kako je gospodin Beroš upravljao korona krizom? Postojale su tri faze upravljanja korona krizom. Prva je faza bila takozvani nacionalni stožer. Kada je cijela zemlja bila solidarna i kada se u stvari zbog toga što smo išli u nepoznato bila nepodijeljena podrška i vlasti i opozicije i javnosti radu nacionalnog stožera, i to je bila prva faza. Druga faza je bila kad je nacionalni stožer postao vladin stožer. Dakle, kad je počeo donositi neke odluke koje su, po mome mišljenju, izašle iz okvira epidemioloških odluka i postale političke odluke. To je bila jedna faza koja je korelirala sa donošenjem zakona, izmjena zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, gdje je klub SDP-a dao amandman da sada odluke donosi vlada, jer je trebalo donositi odluke koje su davale nekakve omjere gospodarskih i zdravstvenih učinaka. Dakle, da, jasno je da ako mi sve zatvorimo, bit će manje zaraženih, ali ćemo umrijeti od gladi, a ne od korone. I to je trebala biti vladina odluka. Tu se već stožer počeo polako odmicati od one faze nacionalnog jedinstva i počeo je, recimo, više biti vladino pridruženo tijelo. I onda je ova treća, najgora faza, kad je HDZ odlučio ići na izbore, onda je stožer postao u percepciji HDZ-ov stožer. I naravno, onda je bio izložen velikim kritikama. Tako da, evo, stožer je na početku radio odlično, u drugoj fazi je radio vrlo dobro, a u trećoj fazi bi dobio ocjenu jedva dovoljan kad je donosio odluke koje stvarno nisu imale veze sa epidemiološkim mjerama, tipa ono rad nedjeljom, pa sam ja prije emisije pitao gospodina Beroša ćemo se još više odmaknuti, jer nedjeljni virus ide još malo brže. Prema tome, to su te tri faze koje su opet imale jednu putanju koje se vidjelo u anketama, da je gospodin Beroš bio najpopularniji političar u četvrtom mjesecu, pa je onda drugi bio u petom i treći u šestom. I ta njegova krivulja išla prema dole. Onako koliko je stožer bio u funkciji ili pokušao biti iskorišten u funkciji HDZ-ovog rezultata na izborima. Biste li vi donijeli sve odluke kao stožer, ponovili sve odluke koje ste donijeli, uključujući ove neke kontroverzne koje vam sada predbacuje gospodin Bauk, primjerice ovaj o radu nedjeljom, ili odluku da se dozvoli procesija za križom na Hvaru? Da, pa gledajte, rekli smo puno o radu stožera, međutim nismo konstatirali koji su rezultati naši u konačnici i što smo postigli tom sinergijom politike, stručnosti i na neki način zajedništva građana. A rezultati su savršeni, bar u ovom prvom dijelu naše utakmice sa novim koronavirusom. Ono što vam želim reći, ja u tijeku rada stožera apsolutno nisam želio nikakvu svoju popularnost, niti mi je ona bila bitna. Ona je padala iz niza razloga. Ono što je činjenica da su sve odluke bile utemeljene na stručnim promišljanjima, tako da, evo, referirajući se na ovaj rad nedjeljom, mogu reći da je potpuno jasno da se virus ne širi brže nedjeljom, ali zbog činjenice da se povećalo tijekom tjedna radno vrijeme, htjeli smo tu mobilnost građana smanjiti na neki način, jer mobilnost građana i njihovo kretanje je ono koje najviše doprinosi širenju virusa. Dakle, tom odlukom htjeli smo smanjiti ukupnu tu mobilnost. Taj dan je mogao biti srijeda, četvrtak, ali je bio nedjelja i nakon toga se sada predlaže zapravo da se takav, takav rad regulira i zakonom. Naravno. To je druga priča, međutim, kad je epidemiološka situacija postala takva da smo smatrali da više nema ni ta zabrana rada nedjeljom smisla, ona se ukinula. Prema tome, to je izvjesno. Isto tako, da je neko nastojao upotrebiti u
stožeru političke svrhe, onda bi ga držao neposredno do izbora. Ne bi u jednom trenutku kad se situacija stabilizirala rekli ne trebamo više obraćati se javnosti, brojevi tu osciliraju minimalno, nema više bitnih i važnih poruka, ali naravno u bilo kom trenutku ako se javi neko novo žarište ili neki novi element, morat ćemo postupati i djelovati. Tako da je to to. Što se tiče izmjena zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, koji je bio temelj, htjeli smo na taj način omogućiti da država reagira brže na ovakve ugroze. Naime, ovo je nešto novo. Dakle, čitav svijet je zatekla ova pandemija i brzina širenja virusa. U zakonu do sada nije bilo utemeljenja koji će državnim organima i vlasti dozvoliti adekvatan odgovor, brzi, promptan. I jednostavno smo se našli u situaciji kada smo morali reagirati. Ako se sjećate, prva institucija je bila krizni stožer Ministarstva zdravstva. Mi smo prvi ustrojili sve službe, počevši od državnih granične policije, državnih sanitarnih inspektora, hitne službe, svih ostalih. Kad smo vidjeli da ugroza sve veća i prijetiće, da su problemi sve veći, aktiviran je i nacionalni stožer civilne zaštite. To je bio put kojim smo u tom trenutku krenuli odgovarajući iz sata u sat, iz dana u dan na nove okolnosti. Ok, vi kažete... Ali presice nacionalnog stožera su prestale onda kada su postale kontraproduktivne i za HDZ i za vladu. Dakle, ono, kruna svega je bilo pitanje vaše kolege Krešića, hoće da izbori biti u subotu zato što se nedjeljom, eto, kako ste već rekli, ne radi, da ne idem dalje. Također, ljudi iz stožera koji nisu vični političkim pitanjima i političkim odgovorima se počeli doista blamirati svojim odgovorima na trik pitanja koja su u stvari, zbog koji su morali govoriti nešto što više nije imalo veze s njihovom strukom, nego se ušlo u potpuno političko područje. Zato je trebalo, kad se donosio zakon o izmjena zakona, to je bilo nakon potresa, dakle stožer je već neko vrijeme radio, tako da nemojte govoriti da je to bio zakonski okvir, onda ono što je bilo prije izmjena zakona bi mogao neko tužiti državu da nije bio zakonski okvir, pa malo ublažite tu retoriku. Dakle, kada je to doneseno, kada su odluke postale više političke, ali mislim legitimno političke, da, doista, koliko će se otvoriti granice za turiste, dakle, evo, sad smo razgovarali o tome da smo pozvali Šveđane, možda to nije najpametnije sa zdravstvenog aspekta, sa gospodarskog možda je, ali ocjenu je li to bolje ili lošije mora donijeti vlada, a ne stožer. To smo mi govorili. I onda su se ljudi koji nisu vični političkim govorom su se našli pred novinarima koji su postavljali politička pitanja i onda je morao gospodin Božinović onako uklizati ispred profesora Capaka da on odgovori na jedno pitanje. Ili primjerice, jedna nespretna izjava profesorice Markotić koja je rekla u prvoj fazi smo sve zatvorili zbog panike. Dakle, do jučer smo, je vlada tvrdila da imamo jedan sustavno rješenje, naš hrvatski model obrane od koronavirusa, a onda sada jedna od zaštitnih lica stožera nespretno kaže da je bila panika. Dakle, možda je bila panika i svi smo bili u panici, ali onda to tako recimo. I onda recimo, panika nas je koštala 40 milijardi kuna, možda bismo mogli za 30, ali mogli smo paničari i za 50. To je sad. Dakle, vi ste trebali u jednom trenutku kad je stožer bio na vrhuncu popularnosti, kao sportaši kad nakon zlatne olimpijske medalje završe karijeru, pustiti ljude u stožera i maknuti ih od politike i da vlada dalje vodi priču. To niste napravili i zato od jednog tijela koji je bio, dakle, opće popularan, smo stvorili političko tijelo, ali dobro, i dalje zaslužuju prolaznu ocjenu bez ovih, ali umjesto četvorka... A kad je riječ konkretno o Splitu... Ajde, odgovorite, ali to mi je bitno. Pa gledajte, mi nismo kalkulirali sa vremenom prestanka rada stožera na ovaj način. Mi smo se doista rukovodili stručnim elementima i procjenjivali kada... I dan danas imate ljudi koji traže da se stožer obraća bar povremeno s nekim novim elementima. A što dobro, što je bilo stručno u odluci oko zakriža? Ajde, molim vas, recite me. Pitala sam oko pa ste izbjegli odgovor. Naravno, ne. Vrlo ću vam rado i jasno odgovoriti. Samo bi još referirao se na ovu jednu riječ koja je protumačena krivo. Naime, profesorica je spomenula paniku, ali ne u tom kontekstu da je ta panika bilo uzrok donošenja naših mjera. Ja mislim da svi koji su gledali stožer su mogli vidjeti da li je te panike bilo ili nije bilo. Sve naše mjere su bile brižno izbalansirane i probali smo ih donijeti baš onako kako bi trebalo. Recimo, da smo jedan tjedan
zakasnili sa uvođenjem mjera. To bi se reflektiralo da bi broj zaraženih, izračunali su neki analitičari, bio veći. Znači 6200 umrli. Da smo zakasnili dva tjedna sa uvođenjem mjera, imali bi 13000 zaraženih i 500 mrtvih. Da smo uveli polovične mjere, imali bi 900 mrtvih. Da smo uveli polovične mjere, tjedan dana kasnije imali bi 2100 mrtvih. Prema tome, te mjere su bile brižno balansirane. A sad ću vam reći za tu odluku. Dakle, legitimno je bilo pravo bilo koga u Republici Hrvatskoj poslati određeni upit stožeru civilne zaštite za bilo kakve aktivnosti. I mislim da je tako jedna svjetovna bratovština iz Hvara poslala upit struci, dakle civilnom stožeru. Ja nisam participirao u odluci o toj zabrani ili ne, da je mene neko pitao, svejedno bi se uzimajući obzir moje skromno znanje iz epidemiologije, vjerovatno pozitivno odredio. Dakle, epidemiološka situacija na Hvaru, nula zaraženih, nula bolesnih. Okolnosti u kojima 15 ljudi na adekvatnoj udaljenosti hodaju u krug iz 5 točaka u 24 km i uopće se ne susreću, nije predstavljala opasnost. Stoga je struka, a ne politika, odlučila da to nije problematični element. I drago mi je vidjeti da nije uzrokovao nikakve posljedične infekcije ili širenje, jer nije ni mogo. Nije bilo kontakata, sve se odigravalo pod propisanim zakonitostima. Prema tome, ne vidim što je tu posebno bilo sporno. A napominjem da su i mnoge druge organizacije, i građani i lokalna zajednica tražili za svoje aktivnosti mišljenje stožera. I to su na tisuće istih zahtjeva koji su rješavani na određeni način, ali to je struka poglavito iznjedrila te okolnosti. Što se tiče procesije, moram reći da sam ja u Saboru, dok još bio na zgradi, govorio o procesiji u kontekstu e-propusnica, jer poznajemo, dakle, teren idu iz općine Jelsa i Stari Grad, pa je trebalo čak tehnički... Ne, je. Nije. Varbonj, Duol, ali ne Sviče. Stari Grad. Da. Ministra, inače, naselje Vrbanje je u gradu Starom Gradu, ne u općini Jelsa. Da. Tako da je tehnički trebala propusnica, ali dobro. Da, bila je do bolje epidemiološke situacije. Ja sam također u jednom trenutku pronalazio razloge zašto je to dobro. Međutim, to je palo u vodu onog trena kada je profesor Capak rekao, citiraću, njima to puno znači. Dakle, taj kriterij se mogao primijeniti na jako veliki broj događaja u Hrvatskoj i to je izazvalo revolt ljudi. Ponovo govorim, dakle, o javnome nastupu, ako već govorimo o političkoj stvari, a ona je sa argumentacijom, to ljudima puno znači, od zdravstvenog prešla u političku, trebaju govoriti političare koji neće izazvati ili ako će izazvati, to on će onda imati utjecaja na političke odnose, takve stvari. Dakle, to dok je bila, kako ste rekli ministre, sinergija struke i politike, bilo je dobro. Kad je počela instrumentalizacija struke od strane politike, a počela je onda kada je nekome u HDZ-u palo na pamet da bi moglo popularnost stožera iskoristiti zato da se raspišu izbori, pa se onda više razmišljao kako će se proći na izborima, ne kako će se riješiti korona, jer je ona zbog ovoga što ste rekli bila u silaznoj putanji, onda je to postao problem. Ali dobro, o tome govorimo sada. Dakle, da nije tako, ja bi bio u puno defanzivnijoj situaciji, a vi bi bili ali ne bi bili u izborima. Jer da je to tako, ne bi bili u izborima. Koliko, i još nešto, oprostite, koliko je, mogu li ja postaviti pitanje? Ali mora još, dakle, gospodin ministar je govorio o tjednima kad su uvođene mjere. Mi smo predlagali čak i tjedan dana prije ili čak dva tjedna uvođenje mjera, ali su bili izbori u HDZ-u, pa nije bilo baš popularno. Ne bih to rekao. Dakle, stvarno su mjere brižljivo balansirane. Nisu odgađane zbog izbora u HDZ-u. Praktički uvedene tjedan nakon što su izbori obavljene. Uvedene su sukladno epidemiološkoj situaciji. Ako se vratite unatrag i pogledate rast broja novo oboljelih i hospitaliziranih, ono je bio osnovni element. I slažem se s vama da je konstatacija da je to nekom važno i relevantna. Ono što mora biti temelj donošenja odluka i bio je, to je epidemiološka situacija. I tu se nismo smjeli igrati sa određenim pokusima ili bilo čemu. Jer, pazite, odgovorni smo za zdravlje i život ljudi. Dakle, to je najveća moguća odgovornost bila i meni i svima nama u tom trenutku. Prema Hrvatska tome, ste savršeno, pokazala je savršene rezultate i dobro se nosila sa korona krizom. Međutim, činjenica je da je upravo u ovoj izbornoj jedinici u kojoj vi idete u bitku bilo problema. Imam slučaj Vukovarskog doma. Koliko vam šteti činjenica? Doma Vukovarskog, pardon, u Splitu. Koliko vam šteti
vidjeti čitava ta priča u toj političkoj bitci i činjenica da HDZ ne dozvoljava smjenu gospodina Škaričića. Kao i činjenica da se kadroviralo tako da na čelu takvog doma je arheolog. Da. Ovako, dakle, nama je žao svakog izgubljenog života i možete biti sigurni da smo kao stožer i da su ljudi u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo napravili sve da zaštite i taj dio naših građana, dakle, one koji su stari, nemoćni i nalaze se u domovima za starije. Međutim, domovi za starije su jedna posebna priča i nitko u svijetu, niti u Europi nije u tom trenutku na brzinu, u trenutku kako se to sve događalo i razvijao našo pravi odgovor. Naime, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je propisao niz mjera od izolacije bolesnika, propisa o dezinfekciji, o održavanju higijene, o dostavi hrane, o posjetama. Međutim, ono što je bio problem, a to su djelatnici domova za starije. Oni su mogli, a bez da pokazuju znakove bolesti, nositi virus i unijeti ih u toj domovi za starije. To je problem i nitko na svijetu nije našao odgovor u početnoj fazi dok nismo počeli sve djelatnike testirati na to pitanje. Pazite, imate situaciju da moj kolega u Velikoj Britaniji je uveo posebnu statistiku za domove za starije. U Njemačkoj, u Wolfsburgu, 29 korisnika doma za starije umrlo do 9.4. U Italiji, u Milanu, u jednom domu 26. U Kanadi, u Ontariju, od 65 ljudi u jednom od domova za starije umrlo je 25 ili 26 bolesti. Znači, to je ekstreman problem. Nitko nije dobio i pronašao adekvatan odgovor u prvoj fazi na to sve skupa. Isto se desilo i kod nas, nažalost, u Splitu i u Koprivnici. Žalimo za svakim izgubljenim životom. Međutim, situacija bi možda bila, mislim, možete li se složiti da bi situacija bila drugačija, da je na čelu tog doma neko koji je stručna osoba? Pa gledajte, domovi za starije su u domeni županija. I županije određuju i kadroviraju tko je ravnatelj. Jasno je adekvatno da vi ne možete kao ministar, ali vi tamo sada idete kao političar u bitku. Štete li vam ta percepcija? Pa gledajte, desilo se to što se desilo, rekao sam, žalimo za svakim izgubljenim životom i bilo bi puno bolje da smo izbjegli takav scenarij. Da li to bilo moguće? Iskreno sumnjam. Osim toga, nalaz zdravstvene inspekcije koji se odnosi na zdravstveno postupanje i koji je tajan domu, i niste ga predočili javnosti. Apsolutno, ja sam obećao i sigurno će biti dostupan. Međutim, u tijeku su izvidi Državnog odvjetništva koje je reklo da nema problem s tim da se objavi. Da, općinsko je možda to reklo, međutim županijsko je reklo, pozivajući se na zakon o pravu na pristup informacija, točnije članak 15, da dok traju izvidi nije dobro ukazivati na elemente koji mogu utjecati na odluku. Prema tome, po završetku istrage, bit će sve jasno, vidjet će se. Ono što sam već komunicirao sa svog zdravstvenog aspekta, jer domovi za starije nisu u domeni Ministarstva zdravstva, ali zdravstveni aspekt je, a to je postupanje djelatnika Nastavnog zavoda za epidemiologiju, znači za javno zdravstvo u Splitsko-dalmatinskoj županiji i postupanje liječnice koja je bila obiteljska liječnica dijela bolesnika, nisu našli u tom trenutku nekakvih nepravilnosti. Prema tome, sa aspekta Ministarstva zdravstva nismo mogli drugačije postupati. Jasno da će to biti problem koji će se provlačiti, međutim, reći ću vam iskreno da upotrebljavajući ovaj argument u politikantske svrhe, na neki način vrijeđamo i žrtve i njihove obitelji. Hoćete li vi koristiti taj argument u politici? Ja bi se malo detaljnije pozabavio tom temom. Dakle, prvo, ovdje se radi o činjenici da je u tom domu umrlo negdje petina ukupnog broja umrlih u Hrvatskoj. Dakle, to je petina. Jedan dom od nekoliko stotina domova, petina. Dakle, to je samo po sebi statistički, evo ja sam matematičar, jedna velika devijacija. U sličnoj situaciji u Koprivnici ravnateljica je podnijela ostavku. Ovdje, dakle u puno goroj situaciji, nitko nije odgovarao. E sada, znate što je problem? Kad nešto dobro napravimo i kad nešto loše napravimo, ispada da je isto. Dakle, umreti 18 ljudi, nema odgovornosti. Prema tome, sve ono što je dobro napravljeno, time je palo u vodu. Ali to je, ministre, vaš problem. Ne vaš osobno, nego HDZ-a. Dakle, ravnatelj doma je bivši gradonačelnik Omiša koji je dva puta izgubio tamo izbore i koji je nakon što je prestao biti gradonačelnik postao ravnatelj doma u nadležnosti županije. U županiji predsjednik županijskog HDZ-a je politički tajnik HDZ-a gospodin Sanader, župan je gospodin Boban i oni su, dakle,
politička ta uspravnica, kako to u HDZ-u vole reći, koja je trebala utvrditi odgovornost. Ne ni kaznenu, ni prekršajnu, ni stručnu, nego odgovornost, onu najobičniju ljudsku, kad se nešto tako desi, da ponudiš mandat na raspolaganje ili podneseš ostavku. Kao što je ministar Krstičević 3 puta podnosio ostavku, pa mu je 4. prihvaćena. Dakle, to nisu napravili, a na čelu doma je politička osoba, arheolog po struci. Čak postoji neka, jel to društvene ili humanističke znanosti, po pravilniku koji to regulira, pa se može, ali to u ovom trenutku manje bitno. Dakle, kada ravnatelj nije podnio ostavku, mi smo tražili da političku odgovornost podnese po stranačkom ključu gospodin Sanader, ali je raspušten sabor pa nismo htjeli o tome raspravljati, a opozicija je u županijskoj skupštini tražila raspravu. I prošli su zakonski rokovi za raspravu i ja samo mogu zaključiti da HDZ skriva, pa i ministra Beroša koji bi mogao doći na tu skupštinu i sve nas izvrijeđa da su oni super, a da mi ništa ne znamo. Prema tome, oni su vas, ministre, sad stavili u bunker i ne daju vam van. Ono, pucaju meci, a vas drže u rovu. To baš nije u redu od vaših kolega iz Splitsko-dalmatinske županije. I sve bi to još bilo u razini nekakve političke utakmice da vi niste rekli, citirat ću, kriv je virus. Dakle, istraga se ne provodi protiv virusa. A rekli ste to, bilo bi vam bolje da niste, ali naravno, šta sada? Naravno. I to vam je rečenica koju će vam dole pamti. Time ste se i vi pretvorili u onoga koji, neću reći štiti, a u stvari reći ću, štiti od iznošenja pune istine da se utvrdi krivac, pa se možda kada svi budemo vidjeli punu istinu utvrdi da je kriv virus, ali onda ste vi i DORH u raskoraku. Da. Jer DORH ne vodi istragu protiv virusa, ono vrši izvide da utvrdi odgovornost osoba. Naravno. E tako da, evo ja ću upotrijebiti jednu riječ koju ću vam govoriti dok ne pokažete izvješta ili ne date tako. Dakle, vi ste na mjesto ministra došli, bili ste pomoćnik ministra Kujundžića, onda ste postali ministar i nemojte da vam se dogodi da vas pamtimo kao pomagača u skrivanju istine. Dakle, od pomoćnika do pomagača. Nemojte da vam se to dogodi. Recite ovima da se zovu skupštinu, da tamo razgovaramo, da se utvrde istina, da se utvrde odgovorni. Jasne. I onda će to biti najveća satisfakcija obiteljama žrtava, dakle, onih koji su to bili u Vukovarskoj. Ne prihvaćam da se radi o politikantskoj korištenju žrtava. Dakle, traži se odgovornost politička, a kaznenu će utvrditi DORH za to što se dogodilo. Da se to dogodilo na 20 mjesta u Hrvatskoj, da smo imali 20 domova, mi bi imali, dakle, još 400 mrtvih. To je 4 puta više od onoga što je bilo. Na svu sreću nismo, bila su samo 2, neka tako i ostane. Jedna je dao ostavku, neka drugi podnese odgovornost ili upre prstom onoga koji je skrivio. Vjerujem da će ovo biti, kao što vidimo, jako važna tema i u kampanji u 10. izbornoj jedinici. Ja bih da krenemo dalje, odgovorite. A neće biti kao onog trena kad se sazna. Mogu samo jednu rečenicu reći. Dakle, krivo mi je, naravno, za to što sam rekao da je kriv virus, ali opet su specifične okolnosti bili. Dakle, 5. dan za redom govorim isto. I više nemam drugačiju argumentaciju, pa u jednog trenutku rekao, naravno, da je za sve kriv virus, kao što je, jer da nema tog virusa ne bi bilo ni specifičnih okolnosti. Ali ovo što govorite, dakle, 2 u Hrvatskoj, ali sad sam vam naveo primjere u svijetu, u bližem i daljem okruženju. Dakle, domovi za starije su vrlo specifične institucije gdje se moglo, zbog ovog što sam vam ranije rekao, desiti da uđe virus i da učini ono što je nažalost učinio. Međutim, ipak institucije rade svoj posao i one će u konačnici donijeti svoj pravorek. Vidjet ćemo. Ovdje se govori o političkoj odgovornosti, pred nama su izbori koji su politička. Ja ću nešto što vama ide u prilog. Ako se nigdje nije desilo, nego samo na 2 mjesta, nije li onda logično da su se drugi držali mjera, a da se ovi nisu držali mjera? Ne, nije to tako. Sve vam je ovisilo o broju zaraženih u tim županijama, o tome da li su djelatnici koji su dolazili u tjednim intervalima raditi, negdje u međuvremenu bili u kontaktu s nekim koji imao virus ili nisu. Na to je nemoguće bilo utjecati. Znači, ono sve ovisi o epidemiološkoj situaciji. Ja ću se pozabaviti brojem zaraženih u županijama i utvrditi korelaciju između toga što govorite, pa ćemo na sljedećem sučeljavanju nastaviti. Može. Okay. Možemo sad da se, mislim, korona je pola emisije. Korona je pola emisije, mislim da je važna, s tim više što Ma dobro, mogu bi onda došli neki liječnik od nas raspravljati. Mislim, ja u izbornoj jedinici, u kojoj se natječete, upravo ulaze 100.000 turista. Nažalost, još ne.
ulaze na sjever za sada, čuli, ali nadam se da će ući. Evo smo čuli podatke koji su onako dosta optimistični o broju turista ovog vikenda na obali. Gospodin Beroš, je li se odustalo onda od toga da su ljudski životi važniji od gospodarstva? Jesmo li se prebrzo otvorili bez zapravo dovoljno podloge i sigurnosti za one, i za one koji dolaze i za one koji ih primaju? Pa gledajte, život mora teći dalje. Mi smo se, kad je to epidemiološka situacija dozvolila, počeli otvarati. I vidjeli ste da smo i to radili na neki način postepeno. Međutim, u trenutku kada je bilo izvjesno da dolazi ljetnje vrijeme, a živimo između ostalog i od turizma, rekli smo idemo pokušati sa zemljama koje imaju sličnu epidemiološku situaciju, a to su poglavito u tom trenutku bili Slovenija, Slovačka, Češka i neke druge zemlje. Dakle, ali ne Švedska. Ne Švedska. Idemo pokušati vidjeti kako će to ići. Krenuli smo s tim, ali ne sami. Dakle, to je koncept malo širi. Međutim, naša epidemiološka situacija u Republici Hrvatskoj upravo dozvolila, recimo za razliku od Grčke, koja je također to nastojala napraviti. Italija apsolutno nije u mogućnosti zbog njihove epidemiološke situacije. Išli smo vidjeti što možemo u tom smislu napraviti, ali opet vrlo oprezno, postepeno i promišljeno. Sa razrađenim standardima i načinom postupanja ukoliko netko od tih gostiju turista razvije koronavirus infekciju tijekom boravka u Republici Hrvatskoj. Dakle, to je jedan veliki izazov, međutim mišljenja smo da smo spremni na njega i vidjet ćemo kakva će situacija biti u narednom periodu. Evo. Imate li vi pregovor na ovakvu odluku o otvaranju? Pa, ovo je politička odluka koju su donijela politička tijela i na tu vrstu odluke nemamo prigovor. Samo da bude jasno, dakle, činjenica je da je to određeni rizik, da smo svjesni tog rizika i da su to donijela odluku tijela koja zato mogu podnijeti političku odgovornost. Ja sam sasvim siguran i to svi znamo. Dakle, što smo više zatvoreni, manje se virus širi. Ali što smo više zatvoreni, više su političke posljedice. Okay. Treba pronaći balans i svaka se odluka može politički preispitivati i onaj koji je donese treba podnijeti odgovornost i nemojmo tu više miješati i pokrivati se stručnim Kažnimo. Odlukama. Okay. Dakle, sve nam je jasno. Ovako, ova kriza, korona kriza nam je onako baš lupila šamar za jednu stvar koju ponavljamo iz godine u godinu, pa čak i u nekim strategijama, a to je činjenica da je ta ogromna ovisnost hrvatskog gospodarstva o turizmu, a onda dalmatinskog i Dalmacije posebno. Je li po vama, gospodine Bauk, turizam samo blagoslov ili prokletstvo Dalmacije i koji je to projekt SDP-a koji bi učinio Dalmaciju manje ovisnom o turizmu? Dakle, što se tiče Dalmacije, turizma i naše obale, dakle, prvo, mislim da niko nema ovako lijepu obalu kao što ima Hrvatska. Je da smo je malo sada upropastili pretjeranom apartmanizacijom, ali još uvijek je ljepota velika. I činjenica je također da nije dobro da smo toliko ranjivi, posebno u Dalmaciji, i da bi sa dvije stvari, jedna je reindustrializacija, a druga je, to je onaj poznata Karamarko izlaz, digitalizacija, da bi mogli Dalmaciju i općenito Hrvatsku učiniti manje ovisnom o turizmu. Činjenica je također, prema nekim podacima, u stvari da obalni dio Hrvatske ne bilježi toliku depopulaciju kao kontinentalni dio. Činjenica je također da veliki broj ljudi iz kontinenta, iz susjednih zemalja je dolazilo ljeti na rad u Dalmaciju, Istru, Primorje, u turističkoj sezoni. Činjenica je također da sada zbog zatvaranja i drugih država se jedan dio ljudi koji više nema ekonomskih mogućnosti živjeti u inozemstvu vratio u Hrvatsku i to je prilika upravo da razmislimo o onome što nas čeka, kako se prilagoditi ili da upotrijebim politički izraz, prilika je za restart. Tako da smo svjesni toga da treba još nešto osim turizma. Ocijenili smo reindustrializacija i razvoj IT sektora. Ali taj turizam je upravo i u programu SDP-a i u programu HDZ-a zapravo ključna točka koja se dalje gleda kako da se razvija. Nema nekih velikih proizvoda. Pa nećemo ga zaustaviti. Ne, niko ne govori, nego koji su to projekti koji bi manje učinili Dalmaciju ovisnom o turizmu? Mi smo imali...
Pričamo. Da se nadovežem na ovu temu, iako je gotovo sve rečeno, naše prirodne ljepote jesu te koje turizam čine važnom gospodarskom granom, ali ovisnost o njemu najbolje se sada vidi nije dobro. Ono što treba napraviti, a moguće u priobalju i na otocima, a to je proizvodnje hrane, poglavito ekološke, isto tako potpuno je jasno da se moramo okrenuti iskorištavanju ekoloških izvora energije tipa vjetroelektrana i sunčane energije iz razloga što bi na taj način i kao destinacija se profilirali kao ekološka destinacija na neki način kvalitetnija i bolja. I reći ću još samo nešto kada razmišljamo o tome da li hotelizacija ili ovaj privatni smještaj, odnosno apartmani i kampovi. Mišljenja smo da je u kontekstu upravo ovog novog normalnog sada u ovom trenutku iznimno važno što nemamo tako naglašen hotelski smještaj kao zemlje naše konkurencije, što omogućava na neki način i intimnu i bolju izoliranost i bolje izbjegavanje tih kontakata koji su neminovni u jednom velikom hotelskom naselju. Međutim, to je u ovom trenutku tako. Kako će biti u budućnosti, nemoguće reći. Ono što svakako moramo napraviti da naš turizam u budućnosti napravi taj iskorak u kvaliteti, ne toliko kvantiteti, nego u kvaliteti i sadržaja. Ali ne samo turizam, kao što sam rekao, proizvodnja hrane koja je apsolutno moguća, ako je moguće naglasiti ekološki aspekt, bilo bi iznimno, uz korištenje određenih izvora energije, mislim da bi dalo jedan drugi potencijal ali jednu drugu vizuru razvoja Dalmacije i naših otoka. E-propusnice su zapravo pokazale, Arsen je nešto govorio i o tome prije, apsurd teritorijalnog ustroja Hrvatske. Znate li koliko gradova i općina imate u vašoj izbornoj jedinici? Da, 60. Sad smo popunjavali izborna povjerenstva, pa znam. Dakle, 60. Po vama, Arsene, koliko bi trebalo biti? I zašto već nije toliko, bili ste ministar uprave? Polako, ajmo iz početka. Dakle, e-propusnice nisu pokazale u startu apsurd teritorijalnog ustroja, nego apsurd e-propusnica, ja mislim. Dakle, to je bila jedna od mjera koja je po meni u prvom trenutku bila prestroga i da je e-propusnice trebalo ograničiti na, to se ili kaže se, područja bivših općina ili područja policijskih postaja, jer su ta područja činila jednu životnu cjelinu. Dakle, ja sam sa saborske govornice, kad sam govorio upravo o procesiji, upozorio na taj apsurd. Mi smo na Braču, imamo 3 benzinske i 8 općina. Dakle, imamo mjesto od 800 stanovnika koje mora da bi došlo u drugi grad od 3000 stanovnika imati propusnicu, a Zagreb se mogao sa 800.000 stanovnika kretati nesmetano. Dakle, to je bila jedna u tom trenutku prestroga mjera, ali kad je došlo 46 zaraženih na Brač, onda sam prvi bio da se naprave propusnice za općine. Ali tada je bilo nula, tada još nije trebalo. Jasne. Ok, dobro, to je jedno. Teritorijalni ustroj. Dakle, ja mislim da ne trebamo izmišljati toplu vodu. Imamo 120 i nešto urbanih cjelina koje trebaju biti okosnica teritorijalnog ustroja, teritorijalnog razvoja. Županije nismo planirali u našem programu revidirati. A što se tiče jedinica lokalne samouprave, to smo planirali revidirati. Zašto nije bilo, zašto ih sad ima 60 i zašto, iako sam bio, kako ste rekli, ministar uprave, to nije promijenjeno, zato što o tome nije postala politička odluka vlade, vladajuće većine ili vladajuće stranke da se to napravi, pa onda ni ministar uprave nije to mogao sam napraviti. Ako osobno bi išli na taj koncept za koji se vi zalažete, koliko bi onda u ovoj izbornoj jedinici, odnosno ajmo reći u 2 južno-dalmatinske županije bilo izbornih? Ako bi išli na koncept, a sad moram vrlo pažljivo reći, će u naslovu biti samo, jer ovo je za naslov, dakle samo jedna rečenica bez ovih dodataka, ako, if, možda i o. Dakle, ako bi išli na koncept većih teritorijalnih jedinica sa ovlastima koje danas ima županija, onda bi to bila ozbiljna priča i onda bi ih bilo možda čak i 3 puta manje. Ako bi išli na ovlasti kakve su sada, a sa istim ovlastima županija, onda ne bi bilo puno manje, nego bi pokušali vidjeti na koji način one jedinice koje je prirodno se spoji ne mogu opstati, ekonomski pripojiti susjednim većim jedinicama, ali
pazeći da sad onda te susjede ne dobiju teret pa da onda budu one opet tako nespojive. Da, jer ne možemo spojiti Lastovo sa Osijekom. Ima Laslovo, ali nema Lastovo. To nije moguće. Dakle, tu vrlo treba oprezan u tom smislu biti. Ali kažem, osnova bi trebala biti one urbana središta po kojemu su organizirana i županijska tijela, i državna tijela, i policija, i porezna i sve ostalo. To bi trebala biti osnova. Ja bi osobno sam uvijek govorio da bi osobno volio da 8 bračkih općina ponovo bude jedna cjelina sa nešto većim ovlastima, a onda sam hodajući po Braču shvatio da to i dio ljudi želi, jer je onako za sve što im treba više od obične svakodnevne stvari moraju ići u Supetar, zato je toliko propusnica. Pa da, tako je, mislim, šta sad reći. A drugo, što se tiče Dalmacije, evo, ja sam siguran da bi gospodin Pauletić bio zadovoljan kad bi rekao da bi volio da se 4 županije spoje u jednu, ali znam da to ne bi voljeli u Dubrovniku, Zadru i Šibeniku, pa nemam pravo nametati svoje osobne preferencije drugima, po tom smislu mislim da se to neće mijenjati. Evo, vas to o tom. Da, pa gledajte, to je iznimno kompleksno pitanje, međutim, rekao bih da nije toliko važna veličina i brojnost samih jedinica lokalne i regionalne samouprave, nego njihova funkcionalnost. I tu bi se složio sa Arsenom kada govori da na Braču ima, ne znam, 8 jedinica lokalne samouprave, a 3 benzinske crpke. Upravo je tu riječ o toj funkcionalnosti. Naime, jedinice lokalne samouprave daju dvije stvari. Dakle, osiguravaju određene usluge i daju jedan jasan okvir razvoja. I one moraju biti funkcionalne. Stoga, benzinske crpke, pošte, vrtići, tu moramo vidjeti i na neki način napraviti registar svih onih usluga koje jedinice lokalne samouprave kao takve daju i vidjeti koja je moguća kombinacija istih da se postigne jedna funkcionalnost. Ono što HDZ želi, a to je da će svakako raditi na tome da se smanji broj lokalnih dužnosnika. Jer ne moramo imati 3 zamjenika, načelnika ili nešto. Dakle, to je moguće postići. A kada se tiče javne uprave, izvjesno je da se našim procesom depolitizacije, decentralizacije, modernizacije, profesionalizacije, prenio određenih državnih poslova na županije sa ciljem da oni postaju i brže i efikasnije i da postaju na neki način motor razvoja određenih regija. Dakle, to je taj određeni koncept. Ministre, imam pitanje. Kad ste spomenuli depolitizaciju... Imam ja pitanje. Dobro. Također. Gospodine Beroš, što je najvažnija odluka hrvatske vlade u ovom mandatu u korist otočana? Sad je to iznimno teško pitanje meni koji sam zdravstveni profesionalac, koji sam nekoliko mjeseci ministar zdravstva, nisam toliko političar opće prakse, već zdravstveni profesionalac. Opet ću vam Pauletić reći. Da, sve ono što potiče ostanak građana, otočana na otoku, što im povećava mogućnost, reći ću iz svog aspekta, zdravstvene usluge od iznimne važnosti, prometne povezanosti, gospodarskog razvoja, sve je to ono što je poželjno. Kada je riječ o prometu, reći ću što je čak na inicijativu Bračkih pupoljaka napravljeno, a to je da sve osobe sa tjelesnim invaliditetom, dakle određenim opsegom, te djeca sa poremećajem razvoja, dobiju besplatna transport do otoka i natrag. Isto tako, upravo zbog specifične okolnosti odlučeno je data je preporuka brodarima da ne povišavaju ove godine ljetnu tarifu i dakle da omogući jeftiniji transport do otoka. Gospodine Bauk, koji prijedlog SDP-a je išao u smjeru poboljšavanja statusa otočana? Pa osobno, možda najdraži dio moje političke karijere, ona je duga, iako je tek negdje u srednjoj fazi. Bravo. Da se malo našalim. Imate ambiciju u predstavu. Ma da, ne, ovo je više bila ovako malo i autoironija, ali moramo malo i humora dodati. Dakle, u ovom trenutku najdraži dio moje političke karijere su dvije stvari. Prvo, što sam kao ministar uprave u Zakonu o izborima stavio da pravo glasa imaju osobe kojima je oduzeta poslovna sposobnost, a to nema veze samo s otočanima. A druga je da sam predložio zakon o izmjenama zakona o obalnom linijskom pomorskom prometu, koji je na kraju prihvaćen, iako ne formalno kao moj zakon, ali sam smatrao da se radi o mom zakonu. I to u jednoj vrlo pedantnoj proceduralnoj parlamentarnoj proceduri. Dakle, nakon prijedloga zakona, opozicija je tražila da se taj zakon najprije raspravi na odboru za pomorstvo, promet i veze, ili kako se već zove, pa kad je ga vladajuća HDZ-ova većina odbila,
Onda je išao jedan javni pritisak da se taj zakon prihvati. Nakon toga je bilo na odboru za zakonodavstvo, pa je ponovo odbijen, pa je tražio da se prihvati. Pa je nakon toga bio na odboru za socijalnu politiku. Vi ste jako puno u Saboru. Ajde, rekli to koje se inicijative radi. Ovo što je spomenuo gospodin Beroš o besplatnom prijevozu koji su inicirali, dakle, udruga Brački pupoljci i gradska udruga Crvenog križa Supetara, koja je na kraju usvojena nakon dosta velikog guranja, ali je usvojena. Dakle, to mislim da je jedan od rijetkih oporbenih prijedloga koji je... koji je usvojen. Ali moram, dakle, gospodin ministar je rekao depolitizaciju uprave. Dakle, niste imenovali ravnatelje po novom zakonu, na svu sreću i nećete im biti više u prilici, ali vi ste bili pomoćnik koji je imenovan kao politizacija. Dakle, jel bi ovaj ravnatelj koji bi došao na vaše mjesto bio veći stručnjak zato što je imenovan kao službenik, ili je ipak ste vi kao pomoćnik ministra, kao političar doprinili nešto sustavu? Da. I kakav je Kujundžić bio ministar? Ja imam pitanje koje čini mi se da vjerujem da ćemo biti to i dalje. Međutim, volio bi, kad već govorimo o otocima, što je naša tema, i s obzirom da sam aktualni ministar zdravstva... Šest otočana na listi, to da nešto kažem i što ova vlada planira u sljedećem periodu napraviti za taj aspekt. Jer, dakle, to je jedino o čemu mogu potpuno relevantno i utemeljeno govoriti, a to je zdravstveno promišljenje politike prema otocima. E sad, ne znam ukoliko mi dozvoljavate par riječi o tome ili neka druga vaša pitanja. Dosta smo stvarno govorili o zdravstvu, bit će prilika da. I da se sučeljavamo na N1 televizije baš po temama. Ovi iz nezadovoljni, inače sa zdravstvenom, ovi gospođu Božić Sarić, jako nezadovoljni. Činjenica, sasvim sigurno tema u tom dijelu Dalmacije, činjenica da Makarska zapravo nema, koja se u sezoni, ove sezone, nažalost, ne povećava za ogroman broj, zapravo nema pravu zdravstvenu skrb i nije istina da se za sat vremena tak tako ili 45 minuta stiže do Splita. Ali mit i korupcija glavna su predizborna tema, nažalost još više postizborna kad se odvijaju ispod stola. U Dalmaciji su ove aktivnosti uglavnom vezane za prenamjenu šumskog ili poljoprivrednog zemljišta u građevinskog, iz javnog u privatnog dobra. Jeste li dok ste političari išta prenamijenili? Ne. Ne. Mislim da nisam, bio sam možda godinu dana vijećnik u općinskom vijeću tamo prije 20 godina. I sad sam aktivirao mandat u županijskoj skupštini da nešto naučim kad dođe gospodin Beroš na ovu izvanrednu sjednicu. To je to cjeloživotno učenje, ali ovoga nisam sudjelovao u toj vrsti. Nije mi mislim, bilo blisko. Mislim, na privatno zemljište bilo kakva vrsta prenamjene koju bi se mogli okoristiti ili bilo skoro. Mislim da ni gospodin Beroš ni ja nismo radili u lokalnoj samoupravi. Nema veze. Bez obzira, nije istina da se ne može baš ono utjecati sa neke druge razine. Ne, apsolutno. Pa, istina je da se može, ali to se relativno lako sazna, tako da se nisam imao niti želju. Zašto to niko nije rekao Lovri Kuščeviću? Pa ne, to je sad odlično pitanje, ali to će biti jedna druga tema. Zakon o pobačaju, u kojoj fazi njegova izrada, reakcija jednog i drugog na... zapravo stav vaših protukandidata iz Mosta da bi bilo potrebno zabraniti pobačaj čak i ženama koje su silovane. A gledajte, mislim da smo dosegnuli određene civilizacijske dosege koje nije moguće tek tako mimo ići. Postoji naš zakon koji nije restriktivan, treba ga osuvremeniti, prilagoditi hrvatskoj pravnoj normi jer on iz bivših vremena. Dakle, apsolutno se ne zalažem za pobačaj, to nije nešto što je dobro, međutim u datim okvirima pravo na odabir je apsolutno važno i mislim da prema rješenju Ustavnog suda koji je dalo zadatak izrade novog zakona su određeni ti potpuno jasni okviri, dakle ispod određenih civilizacijskih dosega ne možemo ići, a o svemu drugom možemo razgovarati kao što određeno savjetovanje prije samog čina i ono što je još važnije, razgovor o preventivi i svim onim funkcijama i aktivnostima koje ne dovode do tog krajnjeg čina. Tako da to je nešto o čemu treba razgovarati. Započeta je izrada na novom zakonu o prekidu trudnoće i svim elementima koji se odnose na to, regulacija prava
priziva savjesti i sličnim. Međutim, tu je rješenjem Ustavnog suda data u potpunosti jasna odrednica i mislim da neće biti kada teško izraditi. Kada govorite o prizivu savjesti, hoće li to biti drugčije rješeno ili će biti i dalje moguće da postoji bolnica u kojem nijedan liječnik ne obava prekid? Da, to nije dobro i to treba izbjeći. Stoga mislim da je preporuka Ministarstva zdravstva upravo u tom smislu jasna, da se ne može utjecati niti na koga. Dakle, svatko od nas ima pravo na priziv savjesti, međutim, ustanova zdravstvena kao takva, u slučaju da su svi njeni djelatnici pod tim prizivom, mora osigurati mogućnost odvijanja tih postupaka, bilo angažiranjem drugih stručnjaka koji to žele ili nekih drugih ustanova, dakle, ali mora biti omogućen način da se to izvrši. Tu nema nikakve dileme. SDP je svoj stav ovoj temi izrazio u prijedlogu zakona koji smo uputili u Hrvatski sabor, na koji vlada nije dala mišljenje, za kojeg rasprava nikad nije završena i SDP će, nakon što se konstituira sabor, odmah uputiti u prvo čitanje istovjetan prijedlog kao što smo imali u ovom sazivu. Molim još jedno kratke odgovore na još jedno svjetonazorska pitanje. Gospodine Bauk, je li nekom djetetu bez roditeljske skrbi bolje u domu za djecu ili sa istospolnim partnerima? Ovo drugo. Vaše mišljenje, gospodine Beroša? Situacija je vrlo tu specifična. Mislim, ukoliko je okruženje u domu zdravo, da bi to bilo prihvatljivije. Hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan. Za kraj da malo opustimo ovu predizbornu atmosferu. Gospodine Bauk, jedan vic o Hvaranima. Gospodine Beroš, jedan vic o Bračanima. Pa da budem iskren, ja u cijelom svojim putovanjima s Bračana Hvar nisam čuo viceve o Hvaranima, pa ću ja ispričat što sam ja doživio na Hvaru, pa sad vi ocijenite li to vic o Hvaranima ili o Bračanima. Dakle, obzirom da smo mi u istoj biskupiji, onda kad god dođem na Hvar, uvijek se nađe netko ko mi spomene da njima sa Broča dohodidu popit ovari. A ja uvijek kažem da ja nisam pop. Možete li prevesti? Da, mogu, ali mislim to je dobro, malo autoironije. Dakle, većina hvarskih biskupa su bila Bračani. Prije bio je gospodin Slobodan Štambuk, pa Celestin Bezmalinović prije. Svi su bili Bračani i kako smo isto biskupija, mi smo nešto veći, imali su dosta svećenika sa Brača. To su popi, a tovari su... Da, ali to isto ima lokalne, dakle, to su trgovci koji su dovodili prodavati tako. Tako da se ja uvijek ako ne mogu se šaliti na tuđi račun, a često imam ovoga običaj da i druge malo bocnem, pa onda moram malo i samokritike ili šale na svoj račun, to valjda ljudima djelu ipak uravno. Ja sam bio za uravno. Vi to Hvaranima sigurno sam da vi znate o Bračanima. Pa znam, ali tražio sam i ja nekakav autokritičan vic, međutim nisam ga našao. Ono što ste rekli na početku je dobro. Onda ću ga sad reći i ponoviti. Bez obzira što ja vjerujem da je Zlatni rat jedna od najljepših prirodnih znamenitosti na čitavoj obali, ali ipak ću reći taj jedan vic, a to je što je najbolje na Braču, recimo kad gledate sa Vidove gore, čita Brač. To je pogled na Hvar. Ali nadam se da se Bračani teško neće... vidi Brač radi visoravni. Ali eto, složen se s gospodinom Berošom, vidi se i Zlatni rat i Hvar. Prema tome, ako želite imati lijepi pogled na Hvar, uplatite smještaj na Braču i dođete na Vidovu goru. Hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan i na ovom predizbornom dvoboju. Vidjet ćemo kakvi će biti izbori. Dovedite nam Pauletića i Ružu Tomašić, previše se slažemo. Vidim da je ono... Kad ste već spomenuli previše slaganja, zašto onda ne velikoj koaliciji koja dolazi? Pa zato što ste otvorili teme koje su više manje bile, tako recimo to tako, nekonfliktne. Dakle, svi želimo i bolju prometnu povezanost koju nismo spomenuli, nažalost, nije bilo vremena, i bolje zdravstvo i bolje turizam i tako dalje. Mi samo tvrdimo da ćemo mi to bolje napraviti. Zašto ćemo bolje napraviti? To možete sada pogledati listu HDZ-a prošli put u izbornoj jedinici, pa vidi tri ministra koja to više nisu zbog tog razloga. A ova svjetonazorska pitanja na kraju se nismo složili. Prema tome, eto, vidite da zavisi samo kako koncipirate emisiju, mogli su mi svađa sat vremena. Gledajte, desni centar upravo karakterizira ta mogućnost i težnja traženja kompromisa između liberalnih ideja i konzervatizma, tako da govorili smo o nekim stvarima koje su za dobrobit Republike Hrvatske i mislim da tu gledamo svi skupa u jednom smjeru, a ova ideološka pitanja, ona su svjetonazorska i svako ima pravo na ista. Tako je. Sad još samo kad bi znali kako Plenković misli o njima, mogli bi dalje raspravljati. Hvala vam puno na gostovanju Točki na tjedan. Hvala vama. Hvala vama.
O neefikasnosti teritorijalnog ustroja Hrvatske pričali smo i u dvoboju Arsena Bauka i ministra Vilija Beroša neposredno prije. Međutim, postoji prijedlozi koji idu drastično u tom smjeru. Ukidanjem čak 400 jedinica lokalne samouprave, država bi, tvrde iz udruge poduzetnika, na godišnjoj razini uštedjela najmanje milijardu kuna. S takvim prijedlogom, kao što sam rekla, izašla je udruga Glas poduzetnika, tu svoju tvrdnju temelje na modelu novog teritorijalnog ustroja koji je izradio Nikola Strahija, podatkovni znanstvenik iz Čakovca s kojim sam jučer razgovarala. Evo tog razgovora. Evo u studiju pozdravljam Nikolu Strahiju, podatkovnog znanstvenika koji je zapravo za udrugu Glas poduzetnika napravio ovu analizu teritorijalnog ustroja Hrvatske. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, moje prvo pitanje je zapravo kako ste došli do tog broja od 430 jedinica lokalne samouprave manje, doista ogromna brojka ako znamo da negdje oko 550 ukupno imamo gradova i općina. 556 otprilike. Znači, po ovom modelu preostaje 126 jedinica. Sad, da li se neke općine spajaju gradovima ili obrnuto, ostaje za vidjeti sa nekakvom dubljom analizom. Ne moraju nužno općine biti spojene gradovima. Mogu se neki gradovi ukinuti, no postoje nekakvi zakonski propisi i nije to toliko jednostavno. Potrebna je dublja analiza. Uh-huh. A ono kad ste vi išli u izradu ove analize koje ste radili, koji su dakle bili osnovni kriteriji za, ajmo reći, održivost neke općine ili grada, za to koje ćete jedinici spojiti, koje općina? Možete objasniti cijeli princip. Znači, ne radi se o ukidanju općina, nego o podijeljanju. Zapravo radi se o spajanju uh-huh. jedinica, uh-huh. gradova i općina. Znači, kad govorimo o samoodrživosti, govorimo o prihodu minus državnoj pomoći i onda i minus rashodi, i onda na kraju dobijemo suficit, to je deficit. To bi automatski značilo sada da li je nekakva jedinica lokalne samouprave održiva. Uh-huh. Znači, sve one koje imaju deficit, po tim kriterijima vi bi spojili nekoj... No, to nije toliko jednostavno. Uh-huh. Znači, ne može se jednostavno samo prema tim kriterijima određivati koje se spajaju, koje se ne spajaju. Sve se zapravo sve se spajaju. Trebamo prestati gledati na tu problematiku na taj način. Ako se ukine nekakva, to jest ako više ne postoji tabla neke općine na početku te regije, to ne znači da ta općina više ne postoji. Ona i dalje postoji, stanovnici i dalje tamo postoje, oni dalje tamo žive. Znači, to se ništa ne mijenja. Potrebno je napraviti spajanje prema, znači, osim samoodrživosti i po nekakvoj efikasnosti, recimo EU projekata, možda drugačijih izvora financiranja i tako dalje. Ove okrupnjenje, koliko ste rekli da bi na kraju ostalo? Oko 126. Aha, znači tih 126. Da. Jesu li one otprilike negdje jednake po broju stanovnika, po prihodima? Kako ste složili to? Ne. Dosta indikatora je stavljeno unutra i malo je teže to sad objasniti za jednu emisiju. Sljedeći tjedan je konferencija na kojoj će to biti podrobnije objašnjeno. No, evo, možemo uzeti za primjer Samobor, Gornji Stupnik i Svetu Nedjelju. Sve tri jedinice imaju suficit u proračunu. Njihov suficit zajednički je oko 57 milijuna kuna, a od države dobio je 25 milijuna kuna pomoći. Ta pomoć, znači, može se alocirati možda na neke druge općine, možda na neke druge gradove. Vi bi onda to, znači, recimo spojili u jednu jedinicu? Ovo je prijedlog. Znači, ovo je prijedlog. Naravno, da. Ovo je jedna analiza, ovo je jedan prijedlog, ovo je jedan izračun. To nije sad uklesano u kamenu. Jasno, pa to je nešto što stavljate na stol za raspravu. Milijarda kuna zvuči jako puno. Na čemu se dakle ta milijarda onda štedi? Na svemu. Doslovno na svemu. Svaka stavka. Tu postoje različite naknade, najamnine, intelektualne usluge, postoje veterinarske usluge, telekomunikacijske usluge, postoje usluge održavanja,
investicijskog održavanja, održavanja zgrada. Znači, bitno je napomenuti da općine koje, općine to jest gradovi koji kako je javnost to shvatila, koji se spajaju. Njihov, znači, za stanovnike tih jedinica, bitno je da oni ne osjete razliku. Znači, treba se voditi jednom logikom, da, jednom logikom da se i dalje održava, recimo, komunal. Znači, da se i dalje reže trava, da se i dalje odvozi smeće, da se i dalje održava javna rasveta. Znači, da je uključena i dalje pomoć stanovnicima, i dalje naknade stanovnicima, i dalje subvencije, primjerice studentima. Je li onda ova većina tih troškova koji vi tvrdite da se može uštediti, milijarda kuna je puno, da, na tom spajanju jedinica lokalne samouprave, je li onda ušteda uglavnom na dužnosničkim plaćama, kojih više ne bi bilo ako nemate načelnika općine, tajnicu, zamjenika načelnika, općinsko vijeće? Ne. Uh-huh. Znači, otprilike nekakav median vrijednost plaća u rasudi između oko 12%, on zna biti od 7 do 20%. Postoje primjeri gdje je trošak plaća u rasudima oko 70%, što je nevjerovatno. Postoji oko 50 jedinica koje troše 40% svojih rashoda na plaće. To nije u redu, mislim. Da. Znači, ta ušteda onda nije na plaćama, nego uglavnom na troškovima koje nije proizvode. Nije na plaćama, to su na svim stavkama proračuna. Tu recimo, postoje usluge promidžbe i informiranja. Mm-hmm. Za jednu općinu koja ima 300 stanovnika i prosječnu plaću od 800 kuna, to jest prosječne prihode od 800 kuna, ne znam na što oni troše 50-70 tisuća kuna godišnje na informiranje i promidžbu. Uh-huh. Znači, vi ste doslovno po svakom proračunu svake općine gledali što i kako bi se uštedjelo. Računalno. Da, što i kako bi se uštedjelo sa tim spajanjem. Da. Kad govorite, dakle, o tome da ne spajate samo općine gradovima, nego i neke gradove, koliko, recimo, takvih primjera, koliko bi gradova, ajmo reći, izgubilo tu funkciju lokalne samouprave i preselilo ju tu u neku veću općinu? 5 ili 10. Mm-hmm. 5 do 10 gradova. Velim, treba se napraviti dublja analiza i svakoj regiji pristupiti, svakoj jedinici pristupiti pojedinačno. Kad govorimo o nekakvim otkazima, ovo ne znači otkaz. Ovo nisu otkazi. Znači, ti ljudi, ti zaposlenici tih jedinica, oni tamo žive. Oni znaju svoj kraj. I oni možda nemaju uvijek podršku, možda nemaju dobro vodstvo, možda nemaju financijske resurse, možda nemaju druge resurse da bi pokrenuo nekakve projekte, da bi povećali, jednostavno da bi stvorili nove vrijednosti. Dobro, ali neki dio otkaza ipak znači, jer ako nemate više 3 općine i grada, onda u najmanju ruku nemate 3 načelnika općine i gradonačelnika. Ok, u redu. Evo, neke funkcije ipak se ukida, jer inače čemu sve to? Postoji dosta tijela i vijeća koje se isplaćuju. Uh-huh. To nije baš toliko potrebno. Ti ljudi mogu volontirati. Ako rade za svoj kraj, oni mogu i volontirati. Znači, značilo bi ukidanje tih političkih funkcija, ali ne i ovih, recimo, kako što ste rekli, servisnih, uslužnih. Ja. Ne. Znači, stanovnici jedinica ne smiju uopće nikakvu razliku osjetiti. Primjerice, jedan grad Prelog koji ima super indikatore, fenomenalne indikatore. Trošak za stanovnika grada Preloga je 3000 kuna. On ima oko 7500 stanovnika, tako nešto. Usporedimo li ga s Đurđevcom, koji je otprilike podjednak po broju stanovnika, Đurđevac je skuplji za stanovnika za 600 kuna godišnje. Da. Puno. Ok, puno. Na koji način ste zapravo složili ovu interaktivnu kartu i cijeli taj model? Vidim da koristite i neke metode geolokacije, puno se o tome pričalo. Znači, što su sve ti kriterije koje ste uzimali? Da, za svaku županiju gledala se zapravo koje jedinice, znači, prvo se napravio izračun suficita i deficita. Znači, uzela se polazišna jedinica, da li je sad to grad ili nekakva općina, i onda se geolokacijski
po udaljenosti, cestovno gledano, model je jednostavno provjeravao blizinu sljedeće jedinice koja je bila zapisana. To je, da li to znači blizinu i nekih usluga? To je dugo trajalo. To je trajalo oko 2 tjedna. Ne, nije. To nije gledalo blizinu usluga. Ukoliko bi se došlo do spajanja, pretpostavljam da bi trebalo ostaviti ispostave. Nekakve ispostave. E sad, koje, gdje, koliko, kako, ne znam. Ali to je ono što bi se moralo napraviti. Postoje grupe, znači ja ih zovem grupe tih jedinica koje su dosta velike. Znači, i nije praktično da se baš toliko putuje. A opet, s druge strane, koliko prosječan stanovnik puta treba općinu godišnje. Mislim, osim ako se gradi kuća ili takvo nešto, ishođuju dozvole, nije to toliko često. Nije to toliko često. Može se obaviti, dosta toga se treba digitalizirati. Mislim, dosta tih, ne znam, rijetko koja općina nudi svoje usluge digitalno na internetu putem maila, osim sada tijekom ovog COVID krize. Ne. Da, mislim da je COVID kriza zapravo, kad su bile ove propusnice, pokazala upravo svu nelogičnost rascjepkanosti hrvatskog teritorija. Da. Predstavljate dakle taj model uskoro na konferenciji, čime da. Se sve ona bavi? Da, znači sljedeći tjedan to će biti na DS2E konferenciji. Mislim da ona je više okrenuta prema tehnički pismenijim, recimo, ljudima. Mislim da ćemo napraviti, ima dosta ideja, mislim da ćemo napraviti dobru stvar. Je li ova, planirate li vi, udruga Glas poduzetnika, nuditi ovaj model nekim političkim strankama za buduću reformu, koja se jako puno priča? Pa, gledajte ovako, da je ovo napravljeno, ja se sad ne sjećam, kada su bili zadnji parlamentarni izbori? 2016. Evo, prije u redu. 2018. znači 2018. je da se napravilo barem polovica ovog. Znači, ne milijarda kuna ušteda, nego pola milijarde, sada bi imali milijardu kuna više. U proračunu. Zato možemo napraviti jako puno. Sad, da li ćemo raditi Pelješki most ili nekakvu bolnicu, ili ćemo raditi jedno i drugo, nije na meni da odlučim, ali postoji puno ušteda. Lokalni izbori su sljedeće godine. Cijeli javni sektor, cijelu javnu upravu, tvrtke u vlasništvu države, potrebno je jednostavno hakirati. Potrebno ih je hakirati i financijski, i organizacijski, i zakonski. Potrebno ih je potpuno se izmijeniti. Hvala vam puno, ideja je na stolu, vrlo je zanimljiva, vjerujem da će biti dosta i rasprave oko nje. Hvala vam na gostovanju u Točka na tjedan. Hvala vam na pozivu.